Namaste. Dobar dan i dobrodošli na manifestacijski masterclass u kojem ćemo se baviti uglavnom novcem. Znači, pričat ćemo o, recimo, financijskom obilju. E sad, zašto baš ta tema? Mislim da je očito. Jer koliko god se mi ovdje u manifestiranju obilja trudili da objasnimo kako je novac samo jedan od oblika obilja, koji nije ništa ni manje ni više važan od svih drugih oblika obilja koji su nam bitni u životu, kao što je, na primjer, kreativnost, inspiracija, komunikacija s drugim ljudima, sinhroniciteti itd. O tome ćemo još puno detaljnije pričati. Oko novca se uvijek razvije nekakva posebna energija. Svaki put kad se spomene novac, osoba s kojom pričamo se neka na neki način promijeni. Ili postane ljuta, ili frustrirana, ili odjednom padne u apatiju, nije to za mene. Tako da, oko novca postoji nekakva čudnovata aura negativne energije koja tu jednostavno nije mjesto. Tako da, evo, mi ćemo se u ovom masterclassu baviti uglavnom novcem. E sad, zašto kažem uglavnom? Prva ideja je bila, moram priznat, da napravimo masterclass isključivo o novcu. I radni naslov je bio financijsko obilje. I onda smo mi lijepo složili sinopsis za taj masterclass. Kao što već pretpostavljam naslučujete, više manje sve se svodi na negativne ili limitirajuće definicije i uvjerenja koje ljudi drže oko novca. Te smo sastavili popis negativnih i limitirajućih definicija koje su vezane za novac, o jednu finu listu. I čak smo to podijelili u neke kategorije, znate, da se nekako stepenasto usvajaju. Hoću vam reći ovako. Znači, prva kategorija je bila, ne znam koja je moja strast, jer pretpostavljam da naslučujete, mi ćemo ovdje pričati o novcu kao o sredstvu za dostizanje visokih razina svijesti prvenstveno. Odnosno, ako ništa drugo, barem ne dozvoliti novcu da nas usrće u niže vibracije, nego ga prihvatiti kao nešto što je jednostavno dio našeg spiritualnog puta. Samim time, jel te, prva kategorija koja bi nas mogla spriječiti da dođemo do financijskog obilja, koji je bio radni naziv ove radionice, je ne znam koja je moja strast. Onda, druga kategorija negativnih definicija uvjerenja su znam koja je moja strast, ali to se jednostavno ne može. Kao niko to ne može, to se ne može kod nas, na primjer. Možda bi se negdje drugdje moglo, ili u nekim drugim uvjetima, u nekim drugim vremenima, ili u nekoj drugoj državi, ali kod nas se to, evo, jednostavno ne može, kao niko to ne može. Onda je treća kategorija bila, možda bi mogao neko drugi, ali ne i ja, jer ja to ne mogu. Pa onda nisam dovoljno vrijedan, nisam dovoljno dobar, ne zaslužujem. Peta kategorija je, izgubit ću kontrolu nad životom, tako da možda mi je bolje nemat obilje. I onda šesta kategorija su kočnice, usporivači, to je mrvicu naprednija kategorija u kojoj vi već slijedite svoju strast, međutim, zbog nekakvih manje ili više skrivenih definicija i uvjerenja, to ne ide tako glatko kako biste vi to htjeli. I mi tako lijepo složismo te definicije i uvjerenja negativne, bilo ih jedno 200-tinjak, u tih šest kategorija, ali evo, prije nego što najavimo, odnosno prije nego što opće krenemo u promoviranje te radionice, ajmo mi malo pitati ljude šta njih muči. Te smo onda, koristeći jednu tehniku u kojoj ćemo se vratiti kasnije, tako da ne bi sad na nju zadržao, dali smo vam jedan mali trik kako možete otkriti svoje negativne definicije i uvjerenja, prvenstveno uvjerenja, vezano za imanje novca, odnosno financijskog obilja u svog životu. I zamolili smo vas da nam, koristeći, kažem, tehniku koju ćemo kasnije ponovno se vratiti, da vam pošaljete 20 najvećih svojih prepreka ili kočnica u dostizanju financijskog obilja. Te vi to doista i jeste napravili i iskreno vam se zahvaljujem na tome. Dobili smo preko 500 odgovora. I zamolili smo vas da nam pošaljete 20, neki su ljudi poslali manje, neki su ljudi poslali više, ali u prosjeku, recimo, 15 do 20 negativnih uvjerenja po pošiljatelju, s obzirom da je anketa bila potpuno anonimna, ne znamo, možda je neko poslao i dva put, isto u redu, ali u svakom slučaju, onako, u grubo, nekakvih, dobili smo 10.000 vaših negativnih uvjerenja, koji se naravno mahom ponavljaju, ali dobili smo jednu kolekciju, jednu ozbiljnu kolekciju, direktno s terena, direktno od vas. Šta vas spriječava, odnosno šta vi mislite, šta vjerujete da vam stoji na putu do vašeg financijskog obilja?
I jedna stvar nas je osupnula, a to je da nam se analizom vaših odgovora otvorila potpuno nova kategorija koju mi uopće nismo predvidjeli. Odnosno, u toj kad smo kategoriji imali jedno jedino uvjerenje, kategorija se zove sad pod radnim nazivom, novim dopunjenim izdanjem, kategorija nula, a to je pametnije je nemati obilje. Dakle, mnogi ljudi, barem pola negativnih uvjerenja koji su nam poslali, šta oni smatraju da im stoji na putu do njihovog financijskog obilja, se može svrstati u kategoriju, znaš šta, bolje je nemat. Sad vi kažete, kako je to moguće? Šta uopće ide u tu kategoriju? Pa evo na primjer, kažem, puno ćemo kasnije to detaljnije. Novac je prljav. Novac kvari ljude. Ne možeš kupiti sreću. Neću biti spiritualan. Izgubit ću mir i zahvalnost. Ulijenit ću se, neću biti motiviran. Zapostavit ću prijatelje. Prijatelji će me napustit. Svi će me nešto pitat, neke novce, ja im neću dat, pa ću se stalno morat opravdavat. Razmazit ću djecu. Kako jedna gospođa jako slikovito napisala, pretpostavljam da je gospođa, jer ta anketa je bila potpuno anonimna, kaže, razmazit ću svoju kćerku koja više neće htjet učit i onda će postati influencerica. Zato je ono vrlo elaborirano negativno uvjerenje, limitirajuće, što kako god hoće. Znači, evo sreća što smo pitali, jer nam se otvorila cijela kategorija, mi smo u toj kategoriji imali samo eto jedno uvjerenje, to je novac kvari ljude, koji smo nekako ostavili van svega, pa kao ne, vidit ćemo šta ćemo s time, možda samo spomenemo to usput prije što uopće krenemo. Ispostavilo se da je zapravo ljudima, živim ljudima, odnosno vama kojima ovo pričamo, jedan od bitnih momenata to da jednostavno je bolje nemati obilje. Sad pazite, ovo je malo zanimljivo. Kad vas neko pita da li želite biti bogatiji, da li želite više novca, prvi odgovor će biti šta ne? Ali onda, ako se držite za podsvjesno uvjerenje da ga je možda bolje nemat, možda ga nikad nećete izgovoriti, možda ga nikad nećete ni osvijestiti, ali ako se držite za to uvjerenje da ga je bolje nemat, onda nećete ništa napraviti po tom pitanju. Nećete se ni pomaknuti. Jer, kako ćemo kasnije vidjeti, negativno uvjerenje upravo tako rade. Znači, oni vas nekako zamuljaju, zamotaju vas u, kao da ste samotani u plastičnu foliju. Znate one folije koje na aerodromima imaju, možete zamotati svoju torbu da vam neko ne bi ukrao stvari iz nje. Mnogi ljudi izgleda da tako hodaju svijetom. Ono, s jedne strane su frustrirani i ljuti zato što bi htjeli malo više od života, osjećaju se ograničeni i isputani zato što nemaju resurse. Pričamo je novac jedan bitan resurs u našem društvu. A s druge strane zapravo podsvjesno vjeruju da im je bolje to nemat. Ako vjerujete da vam je to bolje nemat, onda nećete ni počet tražiti svoju strast. Čak što više, podsvjesno ćete vjerovat, neće to biti izgovoreno, ali podsvjesno ćete vjerovat da je bolje nemat svoju strast, jer ako doista osvijestite svoju strast i doista počnete manifestirati obilje kako je i obećano na ovim našim seminarima, onda će se dogoditi strašne stvari. Vaša će čerka postati influencerica, na primjer. Tako da evo, danas ćemo se i sutra vjerojatno, i cijeli ovaj seminar, ovisno o tome je li gledate snimku ili gledate ovo live, ćemo se baviti isključivo negativnim i limitirajućim uvjerenjima koji su povezani s novcem. Ali kao što vidite, da biste uopće došli na temu novca, imate vi šta raditi. Treba osvijestiti da vjeruješ da je bolje nemat novac zato što ne želiš da će tvoja kćerka postati influencerica ili će te tvoji prijatelji napustiti ili ćeš imat problema sa poreznom ili šta god već da vjeruješ da će se dogoditi. E sad, prije nego što krenemo, nekoliko napomena. Znači, prvo, ovo je doista masterclass. Mi se ovdje nećemo vraćati na osnove. Pretpostavit ćemo da vjerujete da, onako, ali bilo bi još bolje da znate, u dubini duše da znate, da ovo radi.
Znači, cijela ideja oko manifestiranja obilja radi. Ako vi doista adresirate negativne definicije i uvjerenja koji vas koče u dostizanju viših razina financijskog bogatstva, onda će novac početi dolaziti. Znači, ako doista se poravnate sa svojom spiritualnom svrhom, to je ono o čemu mi ovdje pričamo. Drugim riječima, ako ne vjerujete, ali ono van svake sumnje da ovo radi, ili barem da bi radilo kad biste poduzeli korake koje mi stalno nekako promoviramo, da će stvar funkcionirati, da će vam se život unaprijediti na bilo kakav značajan način i naravno mjerljiv. Ovdje morate biti jako, jako iskreni prema sebi, jer mnogi ljudi ovo slušaju kao neku vrstu, neću reći razbi brige, ali otpuštanja težine života. I onda kažu, ono, joj, kad mi je teško, onda ja stavim i slušam vaša predavanja. Gle, to je super. Znači, to je odlično. Doista, ova naša predavanja su nose malo višu vibraciju nego prosječna vibracija u kojoj se nalazimo gledajući dnevnik, na primjer. Ok, to nije neki kompliment. Sve je viša vibracija od dnevnika, skoro. Ali, tako da, mogu shvatiti da slušanje ovih predavanja donosi nekakav opuštanje, ajmo to tako nazvati. Ono, malo dopustite svoj duši da se vrati u svoje prirodno stanje i to vas na neki način relaksira. Ali, da bi to imalo efekt manifestiranja obilja o kojem mi stalno pričamo, treba poduzeti neku akciju. I ako to slušate onako kao razonodu i onako u dubini duše se mislite, joj, to bi bilo super, kad bi bar to radilo, ali nema veze, sad ćeš malo slušati, me to opušta, onda neće raditi. Svaćate, ako se nadate čudu, ili kako mi znaju to ljudi reći, je, baš će ti meni raditi taj tvoj čiribu čiriba. Ok, ako ovo gledate kao čiribu čiriba, onda nećete se ni pokrenuti. Svaćate, nema sumnje. Ako ste pogledali masterclass redefiniranje realnosti, iskreno se nadam da jeste, mi ćemo ovdje podrazumijevati da vi već znate barem osnovne koncepte koje smo mi tamo detaljno izložili. Ali jedna od stvari koju smo tamo pričali je da ne postoji sumnja. Kad sumnjaš u nešto, zapravo 100% vjeruješ u neželjeni rezultat. Znači, ako ja kažem, ako kreneš slijedi svoju strast, da li ti doista duboko u sebi vjeruješ da će ti to donijeti prosperitet na bilo koji način? Na emocionalni, spiritualni, materijalni, na bilo koji način. Kad ti kažeš, ono, pa gle, malo sumnjam. To znači da vjeruješ da neće, ali 100% vjeruješ da neće. Ne, nema sumnje. Sumnja je samo potpuna vjera u neželjeni ishod. Jer gledajte, ako, na primjer, vi sa mene pitate, hoće li ovaj masterclass trajati 100 sati? Ja kažem, pa gle, sumnjam. Je li to da, ne ili možda? Pa to nije možda, to je ne. A ćemo li se sutra naći na kavi? Pa ono, sumnjam. A mislim, to je ne. Prema tome, ako sumnjate u ove tehnike, ako imate tračak, pa sumnje, odnosno dvojbe oko toga da li bi to radilo, onda se tome nećete posvetiti, onda to samo neće raditi. Kako je to Henry Ford prekrasno rekao, i kad misliš da možeš i kad misliš da ne možeš, uvijek si u pravu. Ili evo na primjer, da vam ja sad kažem, skoči 3 metra u zrak. I vi nećete ni pokušati, tako? Mislim, znate da ne možete skočiti 3 metra u zrak. Samim time nećete pokušati niti 10 cm. Samo se nećete pomaknuti, neće se dogoditi ništa. Ali ajmo malo zastati na tome. Znači, ja sam rekao, skoči 3 metra u zrak. I ti si rekao, gle, ne mogu, znam da ne mogu, ne može ni Blanka Vlašić, prema tome ne mogu ni ja. I samo si tu stao. Ali ajmo sad malo zastati na tom situacijom i ajmo promijeniti pitanje. Kako bi se moglo dogoditi da ja ipak skočim 3 metra u zrak? I kad tako postavite pitanje, kad kažete, no, ok, možda se može, ajmo vidjeti, ajmo istražiti, ajmo smisliti. Možda na kraju neće uspjeti, ali ajmo se praviti da hoće.
Ajmo smisliti način na koji ja mogu skočiti 3 metra u zrak i u roku od 5 minuta naći ćete 10 načina na koji se to može napraviti. Jer obratite pažnju, ja nisam rekao ni bez rekvizita, ni bez treninga, nego samo skoči 3 metra u zrak. Ima niz načina na koji se može skočiti 3 metra u zrak uz pomoć raznih rekvizita ili malo treninga ili jednostavno promjenom perspektive, odnosno točke gledišta. Jer, na primjer, kad biste bili na mjesecu, skočiti 3 metra u zrak je relativno jednostavno, s obzirom da je na mjesecu puno manja gravitacija. Znači, može se. Ali ne ako kažeš, gle, ja to ne mogu, ja to ne vjerujem i tvoja akcija, odnosno u ovom slučaju neakcija, će proizaći iz tvog uvjerenja da je to nemoguće, barem za tebe. Tako da ovo je masterclass i danas nikoga ništa ne uvjeravamo. Ovo nije uvod u manifestiranje. Pretpostavit ćemo da ste upoznati sa temeljnim konceptima, idejama, sa formulom za manifestiranje, sa dijagramom strukture osobnosti. Mi ćemo to danas u najkraćim crtama gdje bude bitno adresirati. Stavit ćemo mi to sve fino i na ekran, ništa ne brinite. Ali nećemo ulaziti u previše detalja i ako vam je ovo prvi kontakt, može tu biti malo nejasnih stvari, pa se onda vratite na naša stara predavanja. Gledajte satsange. Satsanzi su vam ključni da vidite kako stvarni ljudi koji imaju stvarne životne izazove to rješavaju koristeći tehnike koje mi promoviramo. Sve je to krasno u teoriji, znate, ono, neka je tamo postoji paralelna realnost i sad ću ja malo drugačije vibrirati i otići u drugu paralelnu realnost. Mislim, da, ali kako će drugačije vibrirati? Ti to meni, prijatelju, objasni kako ti to radiš i ako ti to radi, super, sve odlično, ali ako, sad ćete, istražite malo podlogu. Ukratko, mi ćemo danas podrazumijevati da se mi unaprijed slažemo oko toga da ste pogledali redefiniranje realnosti i da vam ono u cijelosti ima smisla. Znači, ne ono pogledali ste ga i ona nije, možda, možda da, možda ne, ne. Nego da ste ga pogledali da ono ima smisla. Da podrazumijevat ćemo da formula za manifestiranje radi. Mi danas nećemo ići ili sutra ili šta već, nećemo ići u detalje kako to funkcionira, šta se s time događa, odakle dolaze te visoke vibracije, šta su emocije. Mi ćemo podrazumijevati da vi vjerujete da formula koja, evo je na ekranu, koja kaže u svakom trenu napravi ono što ti taj čas potiče najveće veselje, uzbuđenje, interes i tako dalje, radi to najbolje što možeš, koliko god možeš s punim poštenjem, bez inzistiranja na bilo kakvom konkretnom ishodu ili rezultatu i što god da se manifestira pri tome pozitivan predznak. Pretpostavit ćemo da se slažemo oko toga da vi u cijelosti ste 100% sigurni ili barem snažno vjerujete da ovo radi, odnosno ako biste doista slijedili ovu formulu konzistentno, da bi ona donijela značajne kvalitativne promjene u vašem životu. Znači, formula radi, podrazumijevat ćemo da se slažemo oko toga i da onda ne moramo previše vremena gubiti oko toga. Također, podrazumijevat ćemo da se slažemo oko toga da kad biste slijedili formulu, da ste posve sigurni da će vas kreacija u tome podržati. Drugim riječima, da se može od toga živjeti, od vaše strasti. Ne kao hobi, nego kao životno usmjerenje, kao spiritualni put. Da ste, ako biste se u cijelosti investirali u ono što vam pričinjava najveće veselje u svakom danom trenutku, ali dobro, vratit ćemo se na to, i bez očekivanja, što znači taj će put vijugat, on će ići na sve strane. Nemojte sad zamisliti, aha, moja strast je kukičanje i sad izgrađivati biznis oko toga u glavi i biti razočarani zato što se tim to nije manifestiralo na točno takav način. Dođemo do toga, ali, kao što rekao, nećemo ići puno detalja. Podrazumijamo da znate, podrazumijamo da vjerujete, da to radi, da ćete biti podržani, da ništa u kreaciji nije slučajno, da je sve orkestracija, da je moguće, odnosno čak relativno jednostavno, potaknuti pozitivne sinkronicitete. Podrazumijevat ćemo da znate šta su sinkroniciteti.
da ne postoji ono što se zove sreća. Ne sreća u smislu životne sreće, nego ono, ja sam Srećković, meni ide od ruke, u tom smislu. Nema sreće. Postoje samo pozitivni sinhroniciteti. Sreća je naziv koje mi dajemo iskustvu kad ti se poslože kockice. A sinhronicitet je zapravo mehanizam kako se to uopće dogodi. Tako da ne postoji sreća, postoji samo sinhronicitet. Podrazumijat ćemo da se slažemo oko toga da je tvoja prava priroda spirit, odnosno da si ti čista svijest, ti si spirit, duša ako hoćete, koja je odabrala imati ovo fizičko iskustvo. Također, složit ćemo se da, odnosno, nadam se da se slažemo, jer inače nećemo daleko doći, da te tvoje više ja navodi cijelo vrijeme za tvoje najviše dobro. Nisi žrtva vanjskih okolnosti, vanjske okolnosti su samo refleksija tvog unutrašnjeg stanja. I kad to shvatiš i preuzmeš odgovornost za okolnosti, kažeš ono, o gle, manifestiraju mi se okolnosti koje ne preferiram. To znači, s obzirom da su one samo ogledalo mog unutrašnjeg stanja, da ja unutar sebe još uvijek nosim neku negativnu definiciju uvjerenja koje treba počistiti, a koje čini da se to manifestira ili barem se manifestira na način da me usmjeri u nekakvom novom i neočekivanom smjeru za moje najviše dobro. Znači, ništa nije slučajno. Sve su sinhroniciteti. I bivanje u visokoj vibraciji te liječi. Čak i na fizičkoj razini, ali i na emocionalno, i na mentalno, i na spiritualno. I stavljate u kontakt sa svojom intuicijom i sve tvoje akcije, a samim time i tvoja realnost, proizlaze isključivo iz tvojih definicija i uvjerenja. I na ovo ćemo se vratiti, ali podrazumijevat ćemo da ovo već znate. Tako da ne moramo puno vremena na to gubiti, nego da se možemo fokusirati na ono što nam je danas primarna tema, a to su pare. Financijsko obilje. Ili barem sve ono što nas spriječava da dopustimo obilju da uđe u naš život. Ja znam da ako vam je neki rani ili prvi susret sa manifestiranjem, da ovo zvuči nategnuto. Šta ja sam kriv šta nemam pare. Vi ćeš reći da sam ja kriv šta ja nemam pare. Pa, na neki način nisi kriv. Samo nisi odradio domaći rad i to je u redu. Jer sad ćemo ti objasniti kako ćeš ga odraditi. Ali niko to ne može napraviti za vas. Vi to samo možete sami za sebe i sve vaše akcije i vaša kompletna realnost isključivo proizlaze iz vašeg sustava definicije uvjerenja koji ćemo, definicije smo odsecirali u detalje u prijašnjem masterklasu redefiniranje realnosti, a uvjerenja ćemo danas, imamo ih skoro 500. Samo da vas pripremim, protrčat ćemo mikroz to puno brže, neće ovo trajati 17 godina, ali imamo ih 500. Mala prednajava. Ok, još samo prije što počnemo da adresiramo neke eventualne kako bih rekao, da malo iskomuniciramo šta ovaj seminar jest, a šta ovaj seminar nije, čisto da malo spriječimo nekakva razočaranja prije što se ona uopće dogode. Znači, ovaj seminar nije početnica. Masterclass. Masterclass nije početnica, podrazumijamo već da brdo toga znate. Nije nikakva šema ili trik za brzo bogaćenje. Nikakva tehnika, vizualizacija, nikakvo čudo, magnet za novac, znate, sad ću vam ja dati meditaciju i sad ćete vi sjest 5 minuta u meditaciju, onda kad otvorite oči na tekućem računu će biti 10.000 eura više. Ne, treba će nešto raditi. Morat ćete poduzeti akciju, ali dobra vijest je da će vam to, da vam to ni na koji način neće biti opterećenje, zato što će biti usklađeno sa vašom spiritualnom svrhom, sa vašom darmom ili sa vašom strasti i uzbuđenjem. To vam na kraju dođe na isto. Također, ovo nije nikakav trik, ovo nije nikakav prečac kako brzo namlatiti pare. Pare će dolaziti kao i svi ostali resursi. Mislim, resursa koji vam trebaju da bi se slijedili svoju strast ima puno. Ne samo novac, nego i recimo zrak i voda
i hrana, i spavanje, i prijatelji, i informacije, i sinhronicitet, i sve vam to treba da, da biste slijedili svu strast efikasno, i sve ćete to dobiti. Ne nužno brzo. Naime, jedna od stvari koju smo primijetili analizirajući onu nultu kategoriju limitirajućih definicija i uvjerenja koja kaže bolje je nemat pare, je da se mnoga od njih baziraju na pretpostavci da će te pare doći nekako naglo i odjednom. Ja pretpostavljam, ali ovo je sad čisto moje osobno mišljenje, da je to neka vrsta balkanskog kondicioniranja, da ne možeš ti pošteno zaraditi pare. Moje prijatelju, pare ti se rade kroz muljažu, prevaru i tako dalje. I jedini način da dobiješ neke ozbiljnije novce je da nešto na brzinu zamuljaš i onda se sakriješ u mišju rupu i spavaš na svojim zlatnicima. Da, to neće ići tako. Mi vam dajemo tehniku gdje ćete dobivati onoliko resursa koliko vam treba da biste prestali misliti na pare. Znači, nije ideja namlatiti pare i onda se penzionirati. Jer kako ćete uskoro vidjeti, to kreacija ne želi. Kreacija želi da vi živite pun i ispunjen život. Kreacija ne želi da vi na brzinu nešto smuljate, po mogućnosti nekom nešto uzmete i onda ono nestanete. I dosađujete se i živite u strahu i tjeskobi će li vas iko ikad otkriti. Ne, kreacija želi da vi živite punim plućima, da živite svoju strast, svu spiritualnu svrhu, svoju darmu. Tako da, resursi će dolaziti onako kako treba. Neće čudesno past sa neba jer ćete ih vi privući magičnom meditacijom. I onda ćete se vi povući na neki tropski otok, zakopat se u pjesak i pravit se da vas nema. Mislim, da li biste to uopće htjeli? Ako bi se moglo. Dakle, nećemo o tome pričati. Znači, ovo nije nikakvo trik za brzo obogaćenje, niti nikakvo čudo. Šta ovaj seminar jest, ili masterclass, ovo će vam objasniti kako ukloniti vlastite, samo nametnute blokade prema životu u obilju. Pazite, obilje je naše prirodno stanje. Kreacija ne želi da se vi osjećate sputano. Kreacija želi da vi dišete punim plućima, da živite svoju strast, da istražujete, da učite, da griješite, pa onda učite od pogrešaka, pa onda dijelite svoje znanje, pa okupljate oko sebe isto mišljenike. Znači, to znači živjeti punim plućima. Da otkriješ sebe iz nove perspektive, da prerasteš svoja zamišljena ograničenja. E sad, čim mi izgovorimo samo nametnute blokade, svoja zamišljena ograničenja koja si sam sebi nametnuo, ego se pobuni. Ja pretpostavljam da se to i kod vas. Ako niste već verzirani u manifestiranju, ako vam ta već informacija nije sjela, nešto se pobuni iznutra i kaže, nema ja samo nametnutih ograničenja, oni su krivi, nisam ja kriv, oni nisu me naučili i ja sam jednostavno takav i bilo bi drugačije ili bilo bi mi lakše da sam se rodio u drugoj zemlji, da kriva je genetika, kriviš roditelji, krivo je društvo, kriva je kriza, kriva je pandemija, krivo, sve nešto krivo, nisam ja. Bože, sačuvaj, nisam ja kriv. Ja sam žrtva, ja nikad nisam htio biti siromašan, ali evo, oni su me natjerali, oni su zlotvori i tako dalje. Zapravo ne. I ovo je dobra vijest. Dakle, ja ne kažem da u okolini ne postoje ljudi kojima vaše najviše dobro nije visoko na listi prioriteta. Postoje brojni koje totalno boli briga za vas i to je okej. To je njihovo pravo. Ali kako ćete vi na to reagirati je vaš izbor, ali postane izbor tek kad osvijestiš da si ta ograničenja ti sam pokupio. Direktno ili indirektno, kroz neke traume, kroz nekakva neugodna iskustva, kroz društvo, kroz školu, kroz prijatelje, kroz posao, kroz ono, život. Znači, i sve je to ok, znači ta su ograničenja došla, niste ih htjeli, niste ih zvali, ali sad su tu. Vaša je potpuna moć da ih prepoznate, eliminirate. I to možete napraviti.
čak nije ni jako, jako teško. Zna biti malo neugodno, ali jedini zapravo protivnik, jedina stvar koja stoji između vas i života u obilju su vaše definicije uvjerenja koji su dio vašeg ega koji je vaš. Znači, vi imate moć reprogramirati svoj vlastiti sustav definicije uvjerenja i onda se vratiti na onu Fordovu i kad misliš da možeš i kad misliš da ne možeš, uvijek si u pravu. Do sad si mislio da ne možeš, pa nisi napravio, ali kad promijeniš sustav definicije uvjerenja, promijeniš vjeru u to šta se može ili šta ti možeš i poduzmeš akciju iz te vibracije, radoznalosti, strasti, veselje, uzbuđenje, stvari će se početi rapidno mijenjati na bolje. Ideja je biti protočan. Ne morate vi privlačiti obilje u svoj život. To je jedna od te floskula, mislim te pogreška. Vi ne morate ništa privlačiti, ne morate vi ulagati energiju kako biste to dovukli. Vi samo morate prestati ulagati energiju u tome da spriječite ono što treba doći u vaš život, da dođe u vaš život. Samo se treba maknuti sam sebi iz puta. Maknuti prepreke koje si sam stavio, svjesno, nesvjesno, podsvjesno, od društva, od škole, potpuno nevažno. Ti si sam stavio neke prepreke i sad imaš mogućnost da ih eliminiraš i dopustiš većoj količini i novca, ali i kreativnosti, i inspiracije, i ideja, i sreće, i veselja, i obilja razne vrste, pa i novca, da uđe u tvoj život. Jer zapravo novac je flow, novac je protočna stvar. I kako je to divno rekao Lao Tse, veliki kineski mudrac, kaže, mudar čovjek prima, ali ne zadržava. Ti primaš, nemaš nikakvu odbojnost prema tome da ti netko plati tvoj rad, plati tvoje iskustvo, to prihvatiš sa velikom ljubavlju i zahvalnošću, ali onda to ne zadržavaš, nego to investiraš. Ne u obveznice, mislim možeš ako hoćeš, ali u edukaciju, u resurse koje će ti pomoći da svoju strast dijeliš više i efikasnije većem broju ljudi, u obrazovanje drugih. Znači, ovisno o tome već šta radite. Ako je vaša strast peć kolače, onda u bolju rernu i u kvalitetnije tepsije. Znači, primaš, ali ne zadržavaš. I bitno je moć primit, ovo sad zvuči jako čudno, bitno je moć primit jer obilje, pazite ovo je bitno, obilje jača našu sposobnost da pomognemo sebi i drugima. Obilje jača našu sposobnost da pomognemo sebi i drugima. Ili kako bi mi to iz negativne perspektive ovdje na ovim prostorima rekli, sirotinjo i Bogu si teška. E pa nemojte biti sirotinja. E, a da ne biste bili sirotinja, morate pomaknuti blokade koje ste si sami stavili. Svjesno ili nesvjesno, nema ovdje krivnje. Ja stavio sam sebi blokadu i sad moram patiti. Ne, nikako. Čak što više. Sad kad si osvijestio da su tvoje blokade pod tvojom kontrolom, napravi sljedeći korak. A sljedeći korak je napravi sve što možeš da ih ukloniš. Je li to tako teško? I također, ono što ćemo puno puta naglasiti, ne radi se o tebi. Radi se o onima koji trebaju tvoje talente. Jer zapamtite, obilje jača našu sposobnost da pomognemo prvo sebi, a onda drugima. Pomažući drugima, pomažemo sebi. Pomažući sebi, jačamo svoju sposobnost da pomognemo drugima. Sve se svede na to da dijeliš svoju strast, svoja veselja, svoja uzbuđenja. Ali treba će tu nešto raditi. Znate, onaj vic, koliko psihijatara je potrebno da se promijeni žarulja? Samo jedan, ali žarulja mora htjeti biti promijenjena. Dakle, mogu ja sad ovdje danima pričati, možemo mi analizirati i secirati razna uvjerenja, neka će biti naša, neka neće biti naša, ali sve je to džaba, zabadava, ako vi ne zaključite da vi želite nešto poduzeti po tom pitanju. Kažete sami sebi, ja ću preuzeti odgovornost za svoj život u skladu sa svojim uvjerenjem,
kojeg smo usvojili na početku, da ništa nije slučajno i da je moj život sada samo refleksija definicije i uvjerenja koje ja već nosim unutar sebe. I to je sve potpuno pod mojom kontrolom i samo trebam maknuti blokade koje su se nekako dogodile, ok, evo, ispoštovat ćemo želju vašeg ega, da ne kažemo koje ste sami instalirali, koje su se nekako putu dogodile i kažete, ok, to su moje blokade. I ja tu mogu nešto napraviti. Sreća šta su moje. Jer da su tuđe, ne bi mogu ništa napraviti. Tako. Ako kažemo, ja sam siromašan jer je društvo zlo, šta ćemo sad, kako ćemo promijeniti društvo? Mislim, da, kroz 8 inkarnacija i 12 generacija, ali sad ovaj čas ne možemo ništa. Ali ako je to do nas, onda je to dobra vijest. Onda mi tu možemo nešto napraviti. Trik je da preuzmeš odgovornost. Da preuzmeš vlasništvo nad svojim vlastitim negativnim definicijama i uvjerenjima. Vidjet ćemo, neke negativne definicije uvjerenja su skroz u redu i korisno ih je zadržati do neke mjere. Neke je korisno zadržati u cijelosti. Ali, na primjer, negativno uvjerenje, ono neće biti dobro ako skočim s nebodera, to zadrži. Skroz u redu. Jest da ti ono ne predstavlja neku prepreku u stvaranju obilja, ali evo, to je jedno negativno uvjerenje. Limitirajuće, zato što te spriječava da skočiš nebodera i ono je odlično. Zadržite to uvjerenje. Super, ne diraj ga. Jel, postoje brojna koja usmjeravaju naš život na neželjen način i tek kad prihvatiš odgovornost, kad kažeš da, i to se može promijeniti i ja ću to promijeniti i dopustit ću onda da mi refleksija života izvana pokaže novu realnost kroz poduzimanje akcije koja će biti u skladu sa mojom dušom, koja će biti inspirirana, in spirit, inspirirana, za koju sam ja inspiriran, ja sam osobno za nju inspiriran. Moje strasti, interese i veselja ne mora dijeliti niko drugi. To je skroz ok, bitno je samo da ja budem iskren sam prema sebi. I čak sam spreman platiti cijenu promjene. Bit će mala cijena promjene i u emocionalnom i u društvenom aspektu. Neće se svi oko vas oduševiti sa vašom idejom da vi mijenjate svoj život. I ego će se buniti jer ego je zapravo najdraže kad je unutar zone ugode, odnosno zone poznatog, ali sve to je sporedno kad jednom za svakda shvatiš da ti zapravo nemaš izbora. Da ti moraš slijedi svoju strast, inače neko drugi pati. Ali moraš poduzeti akciju koja je u skladu sa tvojom dušom. Nije samo stvar citiranja pametnih ljudi i usvajanja bezbrojnih tehnika koje ti omogućavaju da na ovaj ili ovaj način adresiraš svoje negativno uvjerenje. To je sve super, ali dok se ne pokreneš u tom smjeru, kaže, o, znaš, ja imam negativno uvjerenje da sam ja tvrdoglav. No, mislim, a nemoj. I tu se ne može ništa napraviti jer ja sam jednostavno takav, znaš, kriva je genetika, kriv je odgoj, krivi su roditelji, kriva je zemlja u kojoj sam odrastao, kriva je škola u kojoj sam bio. Bilo bi mi puno lakše. Možda ne bi bio toliko tvrdoglav da živim u Švedskoj, da sam obrazovan na Harvard, blablabla. Nije, šta ima veze? Nisi. Nosi se s time. Znači, kaže Buda, oni koji citiraju brojne svete spise, ali ih ne prakticiraju, su kao pastiri koji broje tuđe krave. To je živa istina. Znači, mi ćemo vam dati danas i sutra, i kako god već ovo gledate, ako gledate snimku, možete razvući gledanje na 10 dana, pa onda početi od početka. Mi ćemo vam dati brojne tehnike, alate, ideje, odakle početi, kako početi, ali na vama je da poduzmete akciju. I bez akcije neće donijeti neke bitne rezultate. Tako da evo, napravit ćemo kratku pauzu i onda krećemo sa manifestiranjem financijskog obilja ili kako god već to hoćete nazvati. Jeste li spremni zabiti zube u projekt financijskog obilja? I obilja svake svrste, totalnog obilja. Zašto ne? Totalno obilje.
Ok, znači, za većinu ljudi, kad dođu na manifestiranje obilja, i onda mi pitamo, ok, šta je za tebe obilje? Čega bi ti htio više u životu? Većini ljudi iz onako, iz koji stopa ispale novac. Što je zapravo dosta čudno. Zato što za mnoge ljude novac je simbol niske vibracije. Kad se počne pričati o novcu, vrlo često isplivaju bijes, frustracija, tuga, apatija, sram, krivnja. Ma mi sa prijateljima baš ne pričamo o novcima. Možda sa najbližima, ali u principu ne valja ako imaš, ne valja ako nemaš. Baš to ona nulta kategorija. Bolje je nemat obilje, je donijela nam je povjetarac brojnih uvjerenja koja evo su živa u narodu među vama, koji kažu da gle, bolje je nemat novca jer onda, idemo u detalje kasnije, ali prijatelji će te napustiti, će te zamjeriti, doći te pitat, pa onda ti hoćeš, nećeš posuditi, pa će ti onda zamjeriti ako posudiš jer ti neće moći vratiti, pa onda će te izbjegavati. Pa te... Dakle, ne valja ako imaš, ne valja ako nemaš. To nije baš neka najsretnija situacija. Zašto biste htjeli više od nečeg što vas gura u niske vibracije i što biste možda radije nemali? Pazite koja je ovo šizofrena situacija. Na jednoj razini, nekakoj intelektualnoj, svakodnevnoj, da, jasno nam je da bi više para nam olakšalo život i omogućilo pristup nekim sadržajima života koji su možda do sada bili uskraćeni. S druge strane, ono, joj, možda bi bilo bolje da ga nemam, jer onda on donosi sa sobom hrpu drugih problema. Kako bi mi rekli u Dalmaciji, kašeta brokava. Općenito i u društvu, ne samo među prijateljima, novac je velika tajna. Pričat sa kolegama o tome koliko šta zarađuje, to isto nije baš najzgodnije. Ali i na TV-u možete vidjeti ubojstva, ali ne i kako legalno zaraditi. Ne samo da možete vidjeti ubojstva, možete vidjeti ubojstva na televiziji u najsitnije detalje, skupa sa tehnikama, trikovima i savjetima kako zaobići forenzičku analizu i kako ne ostaviti svoj DNK na mjestu ubojstva. Ali šta je ono malo diskutabilno, ok, ali s druge strane, zašto se ista praksa ne primjenjuje i na to kako voditi poslovanje, kako biti kako financijsko pismenost nekakvu. Čak i kad se na televiziji priča o novcu, priča se uglavnom kroz kriminal i korupciju. Na Dnevniku ćete vidjeti često kako je netko oštetio državni proračun. Ne vidim kako se državni proračun može oštetiti, ali dobro, shvaćam ideju. Kako je netko ukrao, kako je netko zamuljao, ali nećete, mislim, vidjet ćete vrlo rijetko čuti konkretne savjete. Možda ćete ponekad čuti priču, pohvalnu priču o nekom domaćem poduzetniku koji je evo izgradio divno poslovno carstvo, počeo je nišćeg, ali neće to biti detalje. Šta je on napravio točno, kojim redom, koji su njegovi tu bili izazovi. Znači, na televiziji se novac uglavnom nosi u negativnom kontekstu. I onda ljudi razviju odbojnost prema samom ideji novca. I to ćete prepoznati, evo sigurno ćete se sjetiti nekog, ako već niste sami jedan od njih, ko na prvu loptu djeluje izrazito financijski neodgovorno. Zaboravlja platiti račune, ne zna koliko je u crvenom, ne zna koja kartica funkcionira, gdje je, ne zna razliku između debitne i kreditne. 6 puta ga morate, kao ne može se sjetiti u kojoj banci ima račun i takve stvari. To nije baš, kako bih rekao, pozitivno. Mi kako bih reći, zaboraviti platiti račun, naravno svakom se može dogoditi, ali ako vam se to stalno događa, ako stalno nekom nešto dugujete i onda posuđujete od jednog da biste vratili drugom, pa onda dižete neke kredite koje ne možete vraćati, velika je šansa da iza toga stoji jedan zid, jedna blokada. Ja ne želim znati ništa o tome. Ja, bilo bi bolje da tog dijela života nema. Ali to nije zdravo. Znači, novac nije ni dobar ni loš.
možete ga upotrijebiti i za dobro i za manje dobro, ali pripisivati mu nekakve negativne energije, pohlepe, arogancije, frustracije, bijesa, apatije, jer stvar se nikad neće riješiti, tuge, zato što negdje na svijetu je situacija još gora nego kod nas ili tako dalje, ili jadni ljudi kod nas pate, nije konstruktivno. Hoćete? Ali ajmo mi početi od početka. Vi koji ste pogledali redefiniranje realnosti, nadam se na ovo ćete odgovoriti koji stopa, a ako vas treba podsjetiti, ja ću vas rada. Mi ovdje manifestiramo obilje. Ok, šta je točno obilje? Koja je definicija obilja? Definicija obilja koju mi promoviramo na ovim našim seminarima je da je obilje sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti kad to trebaš napraviti. Radi se isključivo o tvojoj akciji koja dolazi iz spirita. O tome da kad se ti uskladiš sa svojim višim ja, kad znaš, kad si inspiriran ili vođen ili slijediš svoju strast, to sve dođe na isto. Kad si vođen da poduzmeš akciju koja je na neki način konzistentna sa tvojom dušom i imaš sve resurse koje ti omogućavaju da napraviš prvi korak sad, to je obilje. Svaćate? To je sposobnost da napraviš ono što treba, ne ono što želiš, ono što treba, ono što osjećaš kao potrebu, kad to trebaš napraviti. Ako je došao trenutak da poduzmeš akciju, znači inspiriran si napraviti nešto. I ti u tom času imaš sve resurse koji ti taj čas trebaju za taj jedan mali koračić. Ne za biznis plan od 10 godina, za tu jednu stvar. To je obilje. Svaćate? Novac nam treba, da, ali ne da bismo bili sretni, nego da možemo raditi ono što volimo i trebamo. Svaćate? Ne želimo novac zbog novca, nego zbog onog za što ćemo ga zamijeniti. Obilje jača i hrani našu sposobnost da pomognemo i doprinesemo. Kome? Drugim ljudima. Liječenjem drugih, pomaganjem drugih liječiš sebe, davanjem obilja primaš obilje. Natak, prvo ga moraš dati. Radi svoju strast nije gnjavaža. Radi svoju strast je privilegija. To je čast i povlastica. I jednom kad shvatite kako taj mehanizam funkcionira, konstantno ćete biti u obilju, bez obzira što možda nećete na računu imati 700 milijuna nečeg, ali ako imaš sve resurse koji ti omogućavaju da napraviš ono što trebaš napraviti, onda živiš u obilju. I još jedna stvar koju bih htio odmah na početku adresirati, a to je da nema separacije između posla, u navodnicima, i strasti. To je oblik društvenog uvjetovanja u našoj zapadnoj civilizaciji, ali mi odvajamo posao, to je ono gdje boravimo 9 do 5 i to mrzim. To bi rađe izbjegao, ali moram ići tamo jer to mi plaća račune. I stavlja kruh na stol. Okay. Znači to bi rađe izbjegao. A s druge strane imamo neko strast i veselje, koja, ok, ajde, može biti neki hobi, pa ćete me to malo razveseliti onako nedjeljom popodne, ali to su zapravo dvije potpuno odvojene stvari. Postoji posao i postoji moj ostatak života i ja ću taj ostatak života možda ugraditi malo svoje inspirirane akcije, ali gledaj, posao je posao, šta se tu može. Može se puno. Možete živjeti od svoje strasti. Taj će proces prebacivanja iz aktualne situacije u tu fantastičnu, još uvijek imaginarnu situaciju možda potrajati. Možda će potrajati 2 tjedna, možda 2 mjeseca, možda 2 godine. Potpuno je sve jedno. Ali ako ne poduzmete akciju već sad, najbolje što možete nad onim što imate sa resursima koje već imate, onda se stvari neće krenuti koturati, jer akcija je jezik ove naše treće gustoće, odnosno
četvrodimenzionalne realnosti, tri dimenzije prostora, jedna dimenzija vremena, akcija. Sve ostalo su samo alati. I emocije, i misli, i definicije uvjerenja, sve samo alati. Bitno je ono što na konačnici napraviš. I kad pričamo o obilju s ljudima, to ide nekako u tri faze. Znači, vi prvo pitate ono, ok, što je za tebe obilje, buf, novac. Šta, hoću više, više, hoću više novca. Ok, onda malo još to razmotrimo i onda shvatimo da u tu prvu kategoriju, osim novca, hoću pare, ipak idu još neke druge stvari. Znači, ono što mi zapravo želimo su ne samo pare, nego i ljubav, i obitelj, i prijatelje, i zdravlje. Ali sve se to svede na okolnosti. Znači, na neke naše životne okolnosti. Znači, kad pitate ljudima, ok, želiš manifestirati obilje, kakvo obilje, oni uglavnom krenu do okolnosti. Zdravlje, novac, međuljudski odnosi, prijatelji, obitelj, tako dalje. Onda, nakon kraćeg razmišljanja, ako malo navodite ljude, lako ih je dovesti do toga da shvate da zapravo je sve to iz ove prve kategorije samo alat za nešto što možemo nazvati sreća. Znači, ti zapravo ne želiš manifestirati hrpu para. Zapravo ne. Ti želiš, u konačnici želiš biti sretan. A pare i prijatelji i zdravlje i obitelji, to su samo alati koji će ti pomoći da tamo dođeš. Ok, sve to već bolje. Znači, makli smo se sa okolnosti na sljedeći nivo koji je stav prema okolnostima. Svaćate, sreća je stvar stava prema okolnostima. Evo recimo kad smo već pričamo prvenstveno o novcu, možemo se ostati na tome. Za nekog Amerikanca $500 neće mu to bitno promijeniti životnu sliku, osim ako je baš jako, jako, jako siromašan. Tamo $500 je, mislim, ok, neka suvisla količina para, ono, možeš kupiti smartfon, ali neće ti to promijeniti životnu situaciju drastično. Postoje mjesta na svijetu gdje će ti $500 bogatstvo, gdje će to nahraniti cijelo selo u 2 godine. Znači, naš stav prema toj ideji $500 i okolnosti koje ga prate su zapravo rezultiraju time da nas nešto ili čini sretnim ili ne. I drugim riječima, želiš manifestirati obilje, obilje čega? Sreće. I onda neki shvate da postoji i treći nivo. Većina ostane na drugom, mnogi ostanu i na prvom, pa kažu pare, ljubav, okay. Ali postoji treći nivo. A to je spiritualni nivo. To je, ti želiš zapravo manifestirati svoju svrhu i smisao. Ti želiš poduzimati akciju koja te inspirira. Radit posao koji je tvoja strast i veselje. To onda više nije posao. To je onda plaćeni hobi. I kad si stalno na plaćenom hobiju, onda si stalno na sabatikalu, stalno si na godišnjem odmoru. Nemaš se od čega odmarati. Jedva čekaš poduzeti akciju koja će ti u konačnici donijeti neke pare. Ali koja te veseli, koja te inspirira, koja je za tebe čast, povlastica i zadovoljstvo. I to je ono što vam se zove dharma u istočnim tradicijama. Dharma je tvoj spiritualni put. Zapravo, osnovna definicija riječi dharma je univerzalni zakon. Međutim, to dolazi iz sanskrta. Sanskrt je jedan zanimljiv jezik, konceptualni jezik, i vrlo često za istu riječ imate nekoliko mogućih, ajmo reći, prijevoda koji su svi na neki način povezani. Znači, osnovna značenje riječi dharma je univerzalni kozmički zakon. Ali može značiti i bilo koju spiritualnu tehniku, bilo koje spiritualno učenje. Možda ste čuli, budino učenje je Buda dharma. Buda dharma, znači budina dharma. Dharma je učenje koje je konzistentno, odnosno u skladu sa univerzalnim kozmičkim zakonom. Ali jednako tako, dharma znači i tvoj osobni spiritualni put. Jednako tako i bilo koja metoda koja te do toga može dovesti. Tipa meditacija,
tipa slijedi svoju strast. Sve je to dharma. Kad radiš ono zašto osjećaš da si inspiriran, zašto osjećaš da ti je čast i povlastica, zašto osjećaš, ne osjećaš nikakvu težinu oko toga, jedva čekaš podijeliti svoj taj talent s drugima, jer vidiš da je drugima to korisno i osjećaš da nemaš pravo uskratiti drugima svoje plodove ili talente ili veselje ili strasti, ti živiš svoju dharmu. Ti živiš svoj spiritualni put i kao bonus dobiješ nešto što, malo je to teško prevesti, Englezi to zovu flow state. Kinezi su to zvali dao. To je slijediš struju života. Odnosno, tvoje više ja, tvoj spiritualni dio te navodi, cijelo vrijeme te navodi kuda da ideš, šta da radiš kroz inspiraciju, kroz strast, kroz radoznalost, kroz veselje, kroz sreću. Te navodi najkraćim mogućim putem do više od samog sebe. Do ekspanzije samog sebe, jer će ti to, znači, raditi svoju strast, te ubaci u stanje gdje ti se sinhroniciteti sami otvaraju vrata, gdje ti resursi sami dolaze, gdje više ne brineš ni o parama, ni o klijentima, ni o bilo koje od ovih, mamo reći, materijalnih stvari, jer jednostavno živiš život kakav osjećaš da trebaš i radiš ono zašto si se na kraju tu inkarnirao. To je cijela ideja. Ispuniti smisao svoje inkarnacije. Ne? I doće, i to spontano znači da kroz taj proces otkrivaš sam, otkrivaš. Znači, ništa ne kreiraš, nego otkrivaš nešto što je već postojalo. Otkrivaš svoju svrhu i smisao. Jer dobra vijest je da svrhu i smisao ti zapravo dodjeljuješ sam. Ti si za ono što ti ima smisla, što ti ima smisla onako u srcu, kad ti ima smisla, onda to radiš bez očekivanja bilo kakve posebne nagrade. To je nagrada samo po sebi. Dakle, ne morate ništa stvarati, ne morate izgraditi kule. Samo treba njegovati prilike i mogućnosti koje ti se to birat situacije koje ti život donosi. Neke ti se neće svidjeti i one su odlične. Zato što ti pomažu da otkriješ više o samom sebi, odnosno da otkriješ blokade koje si sam sebi stavio na putu svoje darme, svog spiritualnog puta. A neki će ti se jednostavno svidjeti, neki će te pogurati i inspirirati da radiš više od toga što radiš. I to je cijela ideja. To je cijela mudrost. I kad već pričamo o financijskom obilju, kad smo već odredili tu podtemu, evo, velikim crvenim slovima. Cilj nije namlatit pare. Cilj je skinit pare s dnevnog reda. Značite, jer ako sebi, koji god da sebi cilj postavite, značite, vi postavite cilj, ja hoću 100.000 eura, milijun eura. Zašto? Hoće li te to stvarno učiniti sretnim? Možda će ti to pomoć da vratiš neke dugove, da kupiš malo bolji auto i sve to. Do neke mjere naravno novac pomaže, pogotovo ako nemaš šta za jest, onda je to dosta bitno imati nešto par. Ali jednom kad si riješio te osnovne egzistencijalne stvari, trebaju ti pare za što? A odgovor je zapravo: trebaju mi resursi da slijedim svoju strast, jer to će te učiniti sretnim. Novac sam po sebi te neće učiniti sretnim. Ako mi ne vjerujete, popričajte s nekim koji ima jako, jako, jako puno para. Ili barem onoliko koliko vi smatrate da bi vama trebalo da biste vi bili sretni, vidjet ćete da oni imaju samo neke druge izazove. Ništa to fundamentalno ne rješava. Ok, ne brinu se oko toga da li mogu kupiti traperice i hoće li otići na godišnji odmor u Grčku ili na Maldive, ok. Ali konačnici, to vas neće ispuniti. To će biti super fora jednom, dva put, tri put. Ono što ti doista donosi trajno ispunjenje i smisao i svrhu, a to je ono što mi tražimo.
je raditi ono za što si inspiriran bez brige o resursima. I shvaćam da je novac izvor frustracije ako bi ti radije pisao poeziju, a u međuvremenu radiš u banci. I posao koji ti je potpuno besmislen. Ispunjavaš formulare više manje cijeli dan i ono, nećemo se opisivati život u banci, već sve znate. Ako osjećate da je prepreka koja stoji između vas i vašeg života u sreći i veselju, slijeđenje svoje strasti u nekim parama, ok, to ćemo adresirati danas. I vidjet ćete da su to samo nametnuta ograničenja, da nema nikakve potrebe za time, ali doćemo i do toga. Ali ovo je bitno, cilj nije namlatiti pare. Znači, mi vam sad u ovom seminaru ne dajemo recept kako doći do 1 milijun eura u tjedan dana. Ili u 2 godine, nije uopće bitno. Nego vam objašnjavamo, kroz puno primjera, kako skinut novce s dnevnog reda, samo prestat misliti o njima. Je li to ok? Se slažete da je to vrijedan cilj? Ako mislite da to nije vrijedan cilj, prestanite gledati odmah. Jer do kraja vam nećemo vam dati nikakav čaroban savjet kako da namlatite pare. Samo da kako se postaviti, kako ispraviti vlastita negativna i limitirajuća i samozavaravajuća definiciju uvjerenja, koji vas čine da se osjećate kao da ste zarobljeni zbog nedostatka resursa. Zapravo niste. Okay. Svačam, neimanje para nas gura u sram i krivnju, i to je isto dio našeg društva, ali pazite ovo, naša formula s kojom smo se mi odmah na početku složili da vi vjerujete da radi. Jer vi ovdje negdje vidite novce. U svakom trenu napravi ono što ti taj čas potiče najveće veselje. Znači, ne ono što će ti taj čas donijeti najviše para. Ne ono što ti vjeruješ da je najprofitabilnije. Što ti potiče najveće veselje, radost, znalost, interes, uzbuđenje. Nema para, tako, u tome. Okay. Radi to najbolje što možeš, koliko god možeš, sa punim poštenjem. Zapravo ni tu nema nekih para. Ponekad se može desiti da bi možda da imaš više para nešto napravio malo bolje, ali napravi to najbolje što možeš taj čas sa resursima koje imaš, drugim ni tu nema para. Bez ikakvog inzistiranja na bilo kojem konkretnom ishodu ili rezultatu. Ne postavljaj sebi ciljeve. Možeš ti postaviti ciljeve, okay, ako te to veseli, ali budi spreman da svaki plan koji god da si već napravio se može raspasti u bilo kom trenutku i da je to možebitno jako, jako dobro. Možda tvoj plan te ne bi odveo tamo gdje treba. Jednostavno ne znaš. Nemoj inzistirati na tome da znaš. I što god da se manifestira, pridjelite ovaj pozitivan predznak i dobit ćeš pozitivno iskustvo. Ima li tu negdje para? Nema. Slažili smo se da vjerujemo da formula radi. I dođite na bilo koji satsang, vidjet ćete, uvijek se javi, skoro na svakom satsangu se javi neko ko kaže da kad je slijedio svoju strast ili sad kad slijedi svoju strast, da moj život drastično bolji. Znači, postoje i testimonijali živi koje mi dopunjavamo svaki tjedan ili dva kad održimo satsang. Drugim riječima, obilje nema nikakve veze sa parama, nego ima veze sa svim resursima koji ti trebaju da u svakom pojedinom trenutku, uključujući i ovaj čas, napraviš ono što ti potiče najviše veselje, radost, znalost, najbolje što možeš, koliko god možeš, bez insistiranja na rezultatu. Ok? Tako da, zapravo ideja je prestati se briniti o parama. Ok? Također, obilje nema ni vremensku komponentu. Obilje će dolaziti sinhronicitetno. Opet možemo se mi vratiti ako hoćete na formu, jer tu negdje piše kad u svakom trenutku radiš ono što potiče, u roku od 1 dana doće do rezultata. Čak što više, točka 3 kaže ne inzistiraj na rezultatu. Znači, jedna od ključnih blokada, dajmo to tako nazvat, koje možete sam u sebi nametniti, kažete sam sebi, ja ću početi slijediti svoju strast kad budem imao 500.000 nečeg, ili 1000 nečeg, ili 500 nečeg. Ja ću čekat da ja budem siguran da se to može i čekat ću da mi svemir da znak. To mi je posebno drago. Sad ću ja sjedit, čekat ću da mi svemir da znak.
Ako sjediš i čekaš da ti svemir da znak, gle, evo ti ga. Evo ga, znak, da sad se digni, idi radi. Ali, osim toga, možemo ga malo zatitrati, osim toga, svemir će ti dat znak i dat će ti pozitivan ili negativan sinhronicitet, oba su jednako korisna. Negativan sinhronicitet je kad ti ne ispadne kako si zamislio, to je samo strelica u neočekivanom smjeru. Pozitivan je kad ispadne bolje nego što si zamislio ili barem jednako dobro, to strelica nastavi u istom smjeru. Okay. E, ali svemir će vam dat sinhronicitet tek kad poduzmete akciju, ni sekunde prije, ni sekunde poslije. Ko kažete ono, ja ću početi slijediti svu strast kad dobijem na lotu, a gle, za početak čak i to traži neku akciju, treba ići kupiti listić. Inače se to neće dogoditi. Tako da, obilje je put. Obilje nije cilj, obilje je stanje. I to je put za koji nemaš pojma gdje te točno vodi. Nemaš blage veze. I kad shvatiš da ne znaš, bit ćeš u miru. Umjesto u pravu. Pazite, jer ego misli da zna gdje ga put vodi. Ego misli da zna koji je njemu cilj. Ego misli da zna šta se mora dogoditi da bi se krenulo, da se ne bi krenulo. Šta, ego mora sve nešto. Ali kad priznaš sam sebi da nemaš pojma i prepustiš se koordiniranju od strane svog višeg ja, odnosno od strane kreacije, znajući da ništa nije slučajno. To su sve postulati koje smo a priori prihvatili na početku. Onda tvoj put, tvoja dharma, tvoj životni put postaje zapravo put obilja. Nema cilja, jer nikad nećeš otkriti sve što trebaš otkriti o samom sebi. Nikad nećeš napraviti sve što si došao ovdje napraviti. Uvijek ima još. Ako si spreman zavrnuti rukave i primiti se posla. Tako da, trik je zapravo zadovoljiti sve svoje potrebe. Ne nužno želje. Želje su želje briju na sve strane i stalno se miču. I ti kažeš, moja želja ima 50.000 eura, kad dođeš na 40, shvatiš da 50 i nije neki cilj, bio je bolje imati 100. Onda kad dođeš na 80, van i 100 nije nešto bolje imati 500. To se stalno miče. Potrebe su nešto skroz drugo. Da li imaš sve resurse, uključivo i sav novac koji ti treba, da poduzmeš korak za koji si inspiriran? Ako nemaš, to znači da nisi razmotrio sve opcije. Jer sigurno imaš sve što ti treba ovaj čas, samo ne nužno u svom novčaniku. Nisi istražio poklone, nisi istražio partnere, nisi istražio, sigurno ima neki drugi način da se dođe do resursa koji mogu biti novac, može biti nešto drugo, koji ti treba da poduzmeš tvoje prvi korak. Uvijek imaš sve što ti treba. Uvijek imaš sve što ti treba. Ako ti se čini da nemaš, to znači ili da nisi upotrijebio svu svoju maštu, na isti način kao što je niste upotrijebili kad sam rekao možete li skočiti 3 metra. Se sjećate toga? Mogu li skočiti 3 metra u zrak? Ne mogu. Ajde stani i razmisli, upotrijebi svoju maštu. Kako bih ja mogao lansirati sam sebe 3 metra u zrak? I onda shvatiš da imaš 100 alata. Niko nije rekao bez treninga, niko nije rekao bez pomoći, niko nije rekao bez alata nekakvih. Idi vidi, istraži. Ako ti se čini da nemaš, to znači da nisi upotrijebio maštu, to znači da si se zakočio i postoji razumna šansa da negdje u dubini sebe vjeruješ da bi bilo bolje da se to ipak ne dogodi. Kako se do toga dođe i kako se to otkrije, znači malo kasnije. Ali ključno je preuzeti odgovornost za sve svoje postupke. Tek kad posjeduješ svoje postupke, si slobodan. Sjećate se iz redefiniranja realnosti. Šta je sloboda? Sloboda je preuzimanje odgovornosti. Jer dokle god ne preuzmeš odgovornost, ti si reaktivan. Čekaš da ti nešto dođe izvana i onda na to reagiraš. Nije, ovo mi se ne sviđa pa sam ja ljut, ovo mi se sviđa pa sam sretan, a ovaj me naljutio pa ću mu se ja osvetiti. Ti si reaktivan, ti nemaš slobodu, pravu slobodu biranja svojih akcija.
akcija. Osim kad preuzmeš odgovornost za sve svoje postupke. E, onda možeš. Ok, znači, preuzmeš odgovornost za sve svoje postupke, za sve svoje okolnosti, za sve svoje izbore, za sve svoje situacije, pogotovo u situacije koje ti se ponavljaju. Vidiš da ti se često neka situacija vraća u život. Neki negativni sinhronicitet. I onda kažeš, što je vrlo, vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. I ajmo vidjeti zašto ja, na što me kreacija pokušava upozoriti. Koje, šta ta okolnosti koje se stalno nekako vraćaju, na koje ja onda reagiram negativno, zato što nisam ispoštovao četvrti korak formule koji kaže šta god da se manifestira, pridijeli tome pozitivan predznak, izvučiš pozitivno iskustvo. Ok, šta ja nisam još naučio? Na što me kreacija upozorava? Koje moje negativno ili limitirajuće definicije uvjerenje treba adresirati? I pazite, dokle god ne preuzmete odgovornost za svoje izbore, bit ćete žrtva! I većina ljudi u našem društvu, i to ne samo na ovim prostorima, nego svugdje u svijetu, živi iz perspektive žrtve. I onda čekaju posao. Svaćate, čekaju penziju, traže povišicu, mole godišnji odmor. I pazite, ako radite, ako slijedite svoju strast u nekakvom većem sustavu, koji, pogotovo ako vam taj veći sustav omogućava da slijedite svoju strast, inače bez njega ne biste to mogli, to je savršeno u redu, ali nećete onda se oko toga osjećati tjeskobno. Znači, ne možete otići na godišnji odmor zato što neki klijent treba vašu hitnu pomoć. To vam neće zvučati tako strašno ako vam to ima smisla. Ako vam ta akcija ima smisla onako u srcu. Ako vam to ima smisla, to neće biti nikakav, nećete ni primijetiti to kao neki problem. Ali ako lovite same sebe da ste ljuti, frustrirani, jer nemate dovoljno godišnjeg odmora i šef je ovakav i onakav i bla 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 i ne mogu naći bolji posao i pomakli su mi ponovno godine za penziju, sad više nije 65, sad je 67. Ako slijediš svoju strast, koga briga? Ako slijediš svoju strast u 65, neće htjeti ići u penziju. Ako ti sad sa 308 si ljut zato što su ti makli granicu sa 65 na 67, to znači da ne slijediš svoju strast. I onda kad se žrtva, ono što se spontano desi i da čekate, idealno bi bilo imati siguran posao u državnoj firmi. Ajme majko, opet, ako vam je to veselje, ako ste u državnoj firmi ili u državnom aparatu, radite nešto što vam ima smisla. Ne znam, pomažete djeci koja nema roditelje. Ako vam to ima smisla, onda je to fantastično. Ali ako samo čekate da vam prođe dan, a tu ste zato što vas tu niko neće izbaciti, niko vam neće dati otkaz, to nije najsretnija stvar. I evo vam jedan trik prije nego što uopće krenemo sa zapravo našim definicijama uvjerenjima. Ovo je iz neke, ajmo reći to, materijalne perspektive, ne niže perspektive, ali je izuzetno koristan. Nemojte mijenjati svoje vrijeme za novac. Mijenjajte svoje talente za novac, svoje vještine, svoje znanje, svoje iskustvo. Previše ljudi trune na mjestima gdje uopće ne osjećaju nikakvu ni želju, ni smisao, ni potrebu, ni inspiraciju, ni kreativnost. Nego eto tako, čekaju smrt. Čekaju da ih neko penzionira, da onda mogu se malo šta posvetiti svojim unucima. Mislim, to nije najbolji način za život, jer da se vratimo na još jedno uvjerenje koje ćemo kasnije isto ponovno adresirati. A to je da je vrijeme novac. Vrijeme nije novac. Vrijeme je vrijeme, a novac je novac. To su dva potpuno odvojena resursa. Ako ne vjerujete u to da vrijeme nije novac, lijepo sad pauzirajte ovaj seminar,
Pogledajte stanje na svom tekućem računu, vjerojatno imate mobilnu aplikaciju, odspavajte si pola sata i onda provjerite stanje na tekućem računu odmah. I još jednom, i ako ga sad imate više, ja ću priznati vrijeme novac. Međutim, najvjerojatnije neće. Pustite to, nemojte biti, preuzmite odgovornost za svoje postupke. Recite, ja želim biti slobodan. Ja želim raditi ono što sam inspiriran i ono što me ispunjava i da, po putu će se desiti da ću morati odraditi neke stvari za koje sam malo manje inspiriran, ali su toliko u funkciji moje strasti da mi to neće biti nikakav problem. Ako vaša strast zahtijeva, odnosno društvo u kojem živimo, zahtijeva da biste vi za slijedeње svoje strasti trebali otvoriti firmu ili obrt ili udrugu ili šta god već, to vam neće biti nikakav problem. Ne samo to, nego one sekunde kad to postane problem, kad dođe trenutak da to treba napraviti, inače će doći neka kazna ili tako nešto, mirakulozno će se manifestirati ljudi koji će vam ili u tome pomoći, možda besplatno, možda plaćeno, ali opet, šta je obilje? Obilje je sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti u trenutku kad to trebaš napraviti. Sad moram osnovati obrt. I imam neke novce, imam sve resurse koje mi trebaju da angažiram nekog drugog da to napravi za mene. A ako nemate novac, pojavit će se neki drugi način. Ovo je teško objasniti. I znam da traži vjeru, vjeru ne u smislu religije, nego vjeru u smislu povjerenja u kreaciju. Ali to ćete dobiti sa time što krenete slijediti svoju strast, jer ti mali koračići će vas ohrabrivati. Pojavljivat će se pozitivni sinhroniciteti cijelim putem. I kad krenete dijeliti svoje strasti, svoje veselje, svoje znatiželje, svoje iskustva, otvori se cijeli novi svemir. To nije stvar, radim posao koji mi je draži od onog jučer. Nego to je, moj život ima smisla, nasuprot, moj život nema smisla. Jučer sam radio, trošio sam 8 sati dnevno, nešto što mi je potpuno besmisleno i to me ubijalo. To vas doista i ubija. U najdoslovnije mogućem smislu, ne da možda toliko na fizičkom nivou, pa da na duži rok i to. Ali na emocionalnom i na spiritualnom nivou vaša inkarnacija je promašena. Ako ste došli tu i prihvatili ograničenja okoline koja vas tjeraju da radite nešto što vam nema smisla. Kad počnete raditi ono što vam ima smisla, to je potpuno druga, to nije više druga dimenzija života, to je druga kategorija života. To je spiritualan život nasuprot plaćanju računa i čekanju da mi prođe vrijeme. Ok. Tako da, kad krenete dijeliti svoje strasti, svoja veselja, svoje vještine, znanja i iskustvo, umjesto da mijenjate vrijeme za novac i mijenjate sve ovo drugo, resursi dolaze čudesno, onim tempom kad trebaju, koliko trebaju, što uključuje i druge ljude, i njihova iskustva, i njihova znanja, i njihove vještine, i to je zapravo ono na što mi ciljamo. Potpuno se prestati briniti oko para koji će uvijek biti više nego što ih treba da bi vas podržalo u tome da slijedite svoju strast. Ok, ovo je bilo malo jače. Dakle, da ja predlažem još jednu kraću pauzu i onda nastavljamo sa koliko ti para treba, odnosno koliko para vjeruješ da ti treba. Dobro, dosta teorije, ajmo mi na praksu, na praktične, materijalne, financijske teme. Evo jedna situacija koju bi bilo možda zgodno odmah adresirati, koju smo nekako često primijetili da se vraća i da se pojavljuje u svakodnevnim razgovorima sa ljudima i na našim satsanzima, naravno. A to je sljedeće. Ljudi se požale sa nekakvim izazovom. I onda mi kažemo, da, ali to je zato što ti ne slijediš svoju strast. Kreni slijediti svoju strast i stvari će sjest na svoje mjesto. I onda nekako primijetimo da se onako ljudima onako utiho zarolaju u oči. Kao ono, da, bilo bi to krasno, znam ja tu tvoju teoriju, ali gle, život je život, računi dolaze,
nije sigurno sad napustiti posao koji možda ne volim, možda me izluđuje, ali svejedno osigurava mi nekakvu materijalnu egzistenciju i samim time još nije situacija zrela da ja krenem živit po formuli, odnosno slijediti svoju strast po ona četiri koraka. Ok, ajmo mi odmah adresirati tu situaciju. Znači, većina ljudi jednostavno odbaci tu mogućnost da krenu slijediti svoju strast zato što predmnijevaju, odnosno podrazumijevaju da im to neće, barem u početku, donositi dovoljno novca i samim time, jedan drugi dan ću se time baviti. Nije sad vrijeme za to. Ok, ajmo mi sad točno izračunati, odnosno dat ću vam 15 sekundi vremena da smislite koliko točno vam treba para u ruci, na računu, kako god već to želite formulirati, da biste bili mirni i da biste mogli s lakoćom krenuti slijediti svoju strast. Znači, evo, smislite neki iznos u kojoj god valuti hoćete, hoćete u eurima, kunama, konvertibilnim markama, šta god hoćete, dolarima. Smislite broj, smislite cifru, koliko vam treba para, ako je nemate, naravno, da već sada, već danas krenete slijediti svoju strast prema našoj formuli za manifestiranje. Evo, smislite neki broj. Koliko vam treba para da biste mogli biti mirni i jednostavno bez ikakvog straha se upustiti u avanturu slijedjenja svoje strasti? Ok. Jeste sigurni da vam je to dovoljno? Pomnožite s dva, za svaki slučaj. Jer to sad zvuči malo bolje. Dobro. A evo i odgovora koji bismo mi sugerirali. Temeljem svega do sada izrečenog. Količina para koja vam treba da biste mogli mirno krenuti slijediti svoju strast jest upravo onoliko koliko ovaj čas to imate. Upravo onoliko koliko već imate. Zato što, evo, za početak, ja vas naravno ne poznam osobno, ali neke stvari sam gotovo siguran. Siguran sam da imate neki mobitel ili kompjuter ili tablet sa kojeg ovo gledate. Siguran sam da imate struju. Siguran sam da imate krov nad glavom. Siguran sam da imate internet. Siguran sam da imate osiguranu hranu barem za danas i sutra. Jer da nemate, vjerojatno ne biste ovo sad gledali, nego biste bili u panici i pokušavali smisliti šta ćete staviti na stol, ručak, večer. Uvijek sinhronicitetno imaš upravo onoliko koliko ti treba. Pazite, rekli smo koliko vam treba da krenete slijediti svoju strast, odnosno da počnete živjeti po formuli. A formula kaže, u svakom trenu napravi ono što te najviše inspirira, potiče radoznalost, veselje i tako dalje. Znači, od svih stvari nad kojima možeš poduzeti neku akciju, odaberi onu koja ti izgleda najveselije. I naravno da će ego iskonstruirati, kaže, ok, ja ću sad početi bavim svoju strast, treba će mi 6 mjeseci da to počnem prodavati, treba će mi godinu dana da stvorim bazu klijenata, 12 mjeseci puta 1000 eura minus kredit plus struja, levo desno, i onda ćete doći do neke brojke od, ne znam, 25-30 tisuća eura ili manje ili više ili šta god. Možda već pola toga imate, pa onda je situacija još malo lakša. Ali To je samo projekcija. To je projekcija koja se kosi sa trećim korakom formule koji kaže ne očekuj ništa, ne inzistiraj ni na kakvom konkretnom rezultatu. Čim kažeš ja moram imati 27 klijenata ili ja moram prodati toliko i toliko svojih slika ili kolača ili koja je već tvoja strast, haljina koju ću sašiti, već ste stvorili očekivanja. Samo napravi prvi korak. Na primjer, ako vam je strast pečenje kolača, dajte si izazov. Šta vam je uzbudljivo? Jel bi vam bilo uzbudljivo možda napraviti vegansku verziju nekog kolača koji vam je inače drag ili koji je popularan? Jel bi vam bilo zanimljivo vidjeti kako možete napraviti veću količinu kolača u svojoj kuhinji? Šta vas srce zove da isprobate? Ili možda
Možda ćete danas zaključiti da vam je najuzbudljivije napraviti kolač koji ste napravili već 1000 puta i uvijek je popularan i onda ćete ga podijeliti sa svojom djecom i sa susjedovom djecom. I šta vam je najuzbudljivije? I sigurno za to što vam je ovaj čas najuzbudljivije, kaže formula, taj usputi mali trik, od svih stvari na kojima možeš poduzeti akciju. Poduzmi akciju nad onom koja ti je najveselija. Ako si sad smislio neki plan za koji nemaš sve resurse, to znači da nad njim nisi trenutno u stanju poduzeti akciju. Prema tome, on ispada iz konkurencije. Šta je druga stvar najuzbudljivija nad kojom možeš poduzeti akciju? Uvijek sinhronicitetno imaš točno onoliko koliko ti treba ili više da bi napravio prvi korak, da bi krenuo. To je samo stvar povjerenja, to je samo stvar vjere u kreaciju. I kao što ste uvijek do sada, uključivo i ovaj trenutak, imali sve što vam treba da napravite prvi korak, odnosno prvi sljedeći korak, taj će se trend samo nastaviti. Nema razloga da vas kreacija u nekom trenutku iznevjeri. Kreacija želi vaše iskustvo života. I ono želi naravno da ono bude što je moguće, što je potpunije, što je kvalitetnije, da budete što više ja, što možete biti. A to će se desiti ako uvijek imate resurse. I onda vi kažete, imaš pravo, onako malo kiselo. Kreneš očima, imaš pravo, uvijek imam taman koliko mi treba i uvijek sve nekako ispadne dobro. Imaš pravo, ja moram razviti vjeru u svemir, u kreaciju, moram razviti vjeru u ljude, u sinhronicitete. Zapravo ne. Ti već vjeruješ 100% u ono što vjeruješ. I ako vjeruješ u nešto što ne želiš, a to je da će te možda kreacija iznevjeriti, kad kažeš možda će me kreacija iznevjeriti, zapravo kažeš ja 100% vjerujem da će me kreacija iznevjeriti. Ok, i to je nešto što ne želiš. Jednostavno odabereš vjerovat u nešto što želiš, a to je kreacija će me uvijek podržati. Uvijek 100% vjeruješ, nema sumnje, nema ono možda malo gore, možda malo dole, 50-50. Biraš u što ćeš vjerovat i onda to postane istina. Uvijek manifestiraš svoj sustav, definicija i uvjerenja. I zašto ne bi jednostavno odabrao vjerovat u nešto što želiš da se dogodi? Mjesto da vjeruješ u to da će te ljudi iznevjeriti, da se nikome ne može vjerovat, da kreacija nije na tvojoj strani, da si jadan, mali, nemoćan, greška prirode itd. Dakle, odlučiš, jednostavno odlučiš stavit svo svoje povjerenje u nešto što želiš. To je cijeli trik. I svemir jest tvoj bankomat. Svemir će ti davati sve resurse, uključivo i novac, dokle god slijediš svoju strast. Ali da bi ti svemir bio bankomat, prvo moraš napraviti polog. Ali pazite, polog, ne investiciju. Ne traži se od toga, od tome da vi date novac. Može i to biti jedan oblik pologa u kvalitetu života, da investiraš u ljude, u situacije, u resurse, u infrastrukturu koja ti treba, naravno, ništa loše u tome, ali jednako tako može biti u valuti strasti, veselja, znatiželje, inspirirane akcije. Kad napravite prvi korak, odslušate onaj tihi glas duše koji kaže, ovo bi bilo super, napravi ovo, ovo će biti uzbudljivo, i kad poduzmete akciju na time, onda ćete dobiti drugi korak. Jer ako ne, mislim, zašto bi vam svemir dao drugi korak kad niste napravili ni prvi? Samo će vam vratiti ponovno onaj prvi, pa će ponovno otvarat će mogućnosti i sinhronicitete i situacije i donosit će vam objektivne okolnosti na način da vas potakne u tome da krenete. I onda kad krenete, onda ćete dobiti nastavak u sljedećem smjeru, bez ikakvih očekivanja. Vi nemate pojma zapravo šta je najbolje za vas. Zapravo ne. Vaše više ja zna i zna koji je najkraći put i zna koja je linija najmanjeg otpora. I ako krenete tim smjerom, vrata će vam se otvarati i život će vam se doslovno ono poput crvenog tepiha, onako odrolat ispred nogama, ispred nogu.
ključna je vjera, odnosno uvjerenja, odnosno povjerenje. I s vremenom to povjerenje u kreaciju preraste u jasno znanje, jer ako niste do sad bili iznevjereni, zašto biste sad odjednom postali? I onda shvatite da su zapravo svi ključevi u vašoj ruci. Bitna su uvjerenja, uvjerenja se manifestiraju, osobna uvjerenja, a ne okolnosti ili genetika ili zemlja u kojoj živite ili roditelji ili obrazovanje ili šta god. Sve se svede na uvjerenja i definicije, ali danas ćemo više o uvjerenjima pričati. Sjetite se samo onog, one ilustracije sa skakanjem 3 metra u zrak. Znači, ako ja kažem skoči 3 metra u zrak i ti kažeš ali ja ne vjerujem da je to moguće, odnosno ja vjerujem da to ne mogu, ja ulažem 100% svoje vjere u, u ishod da se to ne može dogoditi, nećeš ni pokušati. Nećeš ni pokušati. A čim upališ malo svoju maštu, pa kažeš, no ajde da vidim kako bi se to možda ipak moglo, onda stvari budu skroz nekako drugačije. Odjedan put se počnu otvarati mogućnosti. Samo dopustiš da je to možda moguće. I uvjerenja vam se odražavaju i na emocije, i na misli, i na akcije, i samim time naravno kreiraju realnost. Evo još jedan primjer, možda da bude još jednostavniji, još plastičniji. Zamislite tako jedan lijepi dan, sjedite na obali nekakvog jezera i onda niotkuda iz grma izlete 3 velika crna psa i krenu trčat prema vama. Šta ovdje točno osjećate? Ono što osjećate je samo odraz vaših definicija i uvjerenja. Ako vjerujete da je ova situacija opasna, ako ste imali nekakve loše kontakte sa velikim psima, prestravit ćete se. I pojavit će se misao, ovdje sad treba pobjeći nekako. I onda ćete se dignuti i otići. Ali ako ste ljubitelj pasa i ako ste često u kontaktu s njima i vidite tu situaciju odjednom kao ogle, 3 prekrasna velika psa se žele sa mnom igrat i dovoljno ste sigurni u sebe da znate da čak i ako oni nemaju baš neke najbolje namjere da ćete svi s time znati izboriti jer ste iskusni sa psima, onda će vaša emocija biti veselje i misla će biti dođite, cuki cuki, ovdje imam štap. I onda će naravno izaći akcija iz toga, nećete pobjeći, nego ćete se ostati poigrati sa tim psima. Šta ćete napraviti? Šta ćete misliti? Kako ćete se osjećati? Kako ćete iskustvo izvući iz toga? I kako ćete sjećanje napraviti na ovu konkretnu situaciju? Isključivo je vezano za vaše uvjerenje oko toga je li ova situacija opasna ili nije. I čak i moderna psihologija sve više i više shvaća da su naše definicije i naša uvjerenja ono što kreira ne samo našu osobnost i naše akcije, nego i našu, ajmo reći, sudbinu. Daću vam jedan poznati primjer koji ste vjerojatno već negdje zatekli, pročitali, i on ima i nastavak za koji većina ljudi ne zna. Znači, to je poznati psihološki eksperiment, nazovimo ga tako, sa djecom i kolačićima. Ideja je sljedeća, znači skupili su neke klince i jednog po jednog su bi doveli u neku sobu i stavili bi mu ili joj na stol jedan kolač. I rekli bi, evo, i mi ćemo sad svi izaći iz sobe i vraćamo se za točno 15 minuta. A ako pojedeš ovaj jedan kolač, to je skroz u redu, mi ti ga poklanjamo i sve u redu. Ali ako ga ne pojedeš, daćemo ti još jedan. I onda možeš otići 2. I onda su neki klinci pojeli, neki su se onako znovili, vrpoljili, pa su pojeli, neki su izdržali taj cijeli krug. Ali ono što je zanimljivo kasnije, ispostavilo se da djeca koja nisu pojela kolač, koja su uspjela izdržati 15 minuta bez da utonu u taj grijeh slatki, da su kasnije u životu bili puno, puno uspješniji. I zaključeno je, ovo je klasična interpretacija ovog eksperimenta, zaključeno je da je odgađanje zadovoljstva
jedan od bitnih elemenata koji kreira okolnosti koje će se kasnije u našem životu manifestirati kao naš uspjeh ili neuspjeh. Drugim riječima, na primjer, ako ste dobili iznenada nekakav novac, puno će to biti bolje i puno ćete biti uspješniji dugoročno ako taj novac ne potrošite odmah, nego ga sačuvate sa strane, odgodite zadovoljstvo koje bi nastalo time da ga sad potrošite. Kažete, ok, pričekat ću da vidim šta će se događati, nekako ću ga investirati. I onda kad investirate novac, opet ste odgodili zadovoljstvo, jer očekujete neki povrat investicije u budućnosti, možda veći, ali to znači da ste se sad odrekli tih malih zadovoljstava koje ste mogli dobiti kroz taj novac. I klasična interpretacija ovog eksperimenta je da odgađanje zadovoljstva je dobro. Ok. Međutim, ima i nastavak koji je manje popularan, odnosno manje je opće poznat. Netko je 20-30 godina kasnije zaključio da će izvaditi te papire iz tih svih eksperimenata i da će još jednom pogledati šta se tu točno događalo, jer sad je prošlo malo više vremena i možemo malo kvalitetnije vidjeti kamo su ti ljudi završili, kako im se život razvio. Ovisno o tome kakav su imali rezultat eksperimenta pred 30-40 godina. I onda su, srećom, taj eksperiment je radila nekakva velika institucija, neki fakultet, tako da su oni to vrlo, vrlo, vrlo detaljno istražili. I unutra piše i koliki je prihod roditelja, i kakav je životni standard, i gdje žive, i čime se bave ta djeca. I jako, jako puno podataka koji u onom prvom eksperimentu jednostavno nisu uzeti u obzir, jer se smatralo dosta očitim kako je odgađanje zadovoljstva put do uspjeha. E, sad su prearanžirali i naravno te djece bilo puno i usporedili su to sa aktualnim situacijama tih ljudi. Neki ljudi su u djetinjstvu živjeli puno bolje nego što žive sada, neki su u djetinjstvu živjeli puno slabije, neki su zadržali svoj životni standard i tako dalje. Ali ovo je sad posebno zanimljivo. Znači, revidirano rješenje tog eksperimenta, jedno od zaključaka jest da djeca koja nisu pojela kolačić su bili u tom trenutku u boljem imovinskom stanju. E sad, pazite ovo. Djeca koja su vjerovala da će dobiti drugi kolačić su uglavnom dolazila iz relativno dobro stojećih obitelji gdje su roditelji ispunjavali svoja obećanja. I djeca su naučila vjerovat. I osnaženi sa uvjerenjem da se ljudima može vjerovat, uglavnom svojim roditeljima, vjerovali su i ljudima koji su radili eksperiment i pričekali su. Djeca slabijeg imovinskog stanja su uglavnom navikli na to da im roditelji kažu, ajme majko, pusti me sad na miru, kupit ću ti taj bicikl. I onda ga nikad ne kupe. Vjerojatno zato što nisu mogli, nije pitanje zle namjere. I onda su djeca naučila se ljudima ne može vjerovati. I onda kad im daš kolačić i kažeš, ako izdržiš 15 minuta da bit ćeš drugi, negdje duboko u podsvijesti on kaže, je. daj ti meni odmah ovo što ja mogu dobiti, pa ćemo mi vidjeti za kasnije. Sve se svede na uvjerenja. Vaše akcije su 100% određene vašim uvjerenjima i definicijama. Ali danas pričamo o uvjerenjima. Ok, a sad ćemo otići još korak dalje. Pazite ovo. Postoji tri nivoa preko kojih mi manifestiramo obilje. Znači, kad kažemo manifestirati obilje, znači kažemo slijediti svoju strast, to vrlo često uključuje ne samo vještine potrebne da ti doista svoju strast pretvoriš u neki proizvod. Može to biti snimka na YouTube-u, može to biti seminar, može to biti kolač, može to biti haljina, može to biti tečaj meditacije, znači šta god. Znači, osim vještina koje ti treba da napraviš proizvod, još se tu pojavi brdo popratnih stvari. To vam možda ćeš morati imati firmu, možda ćeš morati obrt, udrugu, možda morat ćeš nekako sa nekim financijama raditi, morat ćeš negdje investirati, morat ćeš znati procijeniti kad proširiti poslovanje, kako ćeš se reklamirati, promovirati, znači ima puno i popratnih stvari. Sve to, cijeli taj paket
koji se kaže slijedi, promoviraj svoju strast, imaj klijente, ljude koji će biti zahvalni sa tvojom uslugom i rado će ti plaćat za šta god da im već pružaš. E, taj cijeli mehanizam se zapravo događa na tri razine. Ajmo mi to ilustrirati jednom slatkom malom piramidom. Počnimo od bijele podloge. Najniži sloj je materijalni. On odgovara na pitanje kako. Znači, za početak tu su sve vještine koje vam trebaju da biste taj svoj proizvod formulirali. Da ste dobri u tome šta radite. Ako je vaš gušt sviranje gitare, da dobro svirate gitaru. Ako je slikanje, da znate kako se kvalitetno nanosi boja na platno. Znači sve tehnike i tehnikalije, ono što se u biznisu obično zove know-how. Šta ja sve trebam napraviti, kako materializirati proizvod sa svim popratnim elementima, kako investirati, pregovarati, pokrenuti posao. Tu spada financijska pismenost, kako se organizirati, znate, ono, to-do liste i te stvari. Znači, na ovom materijalnom nivou ideja je da treba puno i pametno raditi da bi zaradio. Ono, znoj, suze, snaga, volje. I automatski u paketu s time, pošto radimo kroz snagu volje, koja je zapravo aspekt ega, tu se pojavi stres, pa tjeskoba, pa koji je pravi put, pa šta da radim, pa jesam li pogriješio i tako dalje. Ali za početak ostanimo na tome da ovaj materijalni dio, uzemljujući dio, se odnosi na pitanje kako. Kako raditi, kako ulagati, kako učiti, kako razvijati, širiti, napredovati i tako dalje. Onda postoji i drugi sloj, a nazovimo ga mentalni. Ima dosta ljudi koji se bave ovim mentalnim aspektom života svoje strasti, zapravo. I oni će vam uglavnom reći da ti je sve to u glavi. Sve ti je to u glavi, sve je samo pitanje stava. Uspjeh dolazi iznutra, tvoje misli kreiraju tvoju realnost, moraš paziti da si okružen kvalitetnim ljudima, imaš kvalitetne misli i tako. Bitan je mindset, znate, bitna je motivacija, fokus, upornost, vjera u uspjeh. I oni će vam rado davati nekakve savjete za produktivnost, tipa kako ćete izbjeći odugovlačenje, kako ćete izbjeći distrakcije. Vrlo često će reći work smarter, not harder. Znate, radi pametnije, nemoj raditi jače. I bitno je pozitivno razmišljanje, usmjeravanje misli, rade se afirmacije, vizualizacijske mape i zapravo vrlo često oni na neki način promoviraju nekakav razrijeđeni zakon privlačenja koji kaže da tvoje želje postaju stvarnosti. Ja to vjerujem u čuda i ja želim biti bogat i sad ću ja vibrirat bogatstvo i onda će bogatstvo samo meni doći. Ovaj će vam nivo htjeti sugerirati što raditi, kada raditi, koliko raditi i to. I moram priznat, ovo je vrlo zanimljivo, u početku će, za neko prvo vrijeme, ovo će raditi jako, jako dobro. Znači, počet će vam se otvarati sinhroniciteti, koje ste od uvijek priželjkivali, ako stvarno počnete željeti biti nešto više, jer će vam to dati motivaciju i pokrenut će vas sa mrtve točke. Pokrenut će vam mrtve točke u smislu da ćete doista po prvi put u životu ispostojavati točku 1 naše formule koja kaže u svakom trenutku poduzmi od svih akcija nad kojom možeš poduzeti akciju nad onom koja ti je najveselija. I počet će se događati neki početni pozitivni sinhroniciteti koji će vam tu biti da vas malo ohrabre i da vas pokrenu. Malo ko priča o trećem nivou, a to je spiritualni nivo. On je karakteriziran pitanjem zašto. Ne što, kada, kako, kome, koliko, kako i tako dalje, nego zašto. Ideja je da živiš svoju svrhu i smisao, odnosno svoju darmu. Da shvatiš da već u sebi imaš ugrađenu navigaciju, ti ne moraš znati što, gdje, kada, kako, kamo, samo moraš slijediti svoju strast, pratiti sinkronicitete i to će ti zapravo omaterializirati, odnosno oživotvoriti razlog tvoje inkarnacije. Počet ćeš prakticirati temu zbog koje si se uopće inkarnirao. Više ja će te navoditi kroz situacije, navodit će te kroz
navigirat će te na svaki mogući način dokle god si ok da nemaš pojma šta tvoja svrha zapravo jest. Šta je naravno i točno, jer osim šta ne znaš, čak i da nekim čudom ti sad to neko šapne, gle, to će se promijeniti. Ali to je ok, ne moraš sve znat. Zamijeni aroganciju koja je karakteristična za ljude koji zapnu na ovom materijalnom i pa čak i na mentalnom nivou, koji jednom kad dostignu nekakav uspjeh, onda ja sam najpametniji, to je zato što sam ja uložio veliku snagu, svi bi mogli biti uspješni samo da naprave ovo što sam ja napravio. I zamijeniš to sa poniznošću. Gle, ne znam. I samo znam da sam navođen, da sam kontinuirano usmjeravan kroz sinhronicitete i kroz veselje svoje vlastito, kroz uzbuđenje od strane svog višeg ja, koji je naravno samo posrednik prema kreaciji, i da se sve događa za najviše dobro, opće najviše dobro, da ja o tome ne moram ništa znat. Svaćate? I umjesto da ako vas blokira ovo, gledaj svoju svrhu i strast, onda gledaj samo mogućnosti i prilike. Slijediš svoj strast bez ikakvih očekivanja i dopuštaš da se okolnosti pojave same i tvoje je samo da izabereš koja je od njih tebi najuzbudljivija. Nemoj pokušavati zaključiti koja je najprofitabilnija, kamo će te odvesti, kamo ide tržište i to. Pusti sve to, ti ne znaš čemu služi ta situacija. Ponekad je za tebe, ponekad je sinhronicitet za druge. Ali samo slijedite svoje strasti umjesto da slijediš svoje želje. Kako ćete znati razliku? Strast je ono što doprinosi životu drugih, a sve ostalo je želja. I kad znaš da ništa nije slučajno, čak ni manifestacija nečeg što načelno ne preferiraš, nije slučajna, i da te tvoja strast vodi tamo gdje trebaš ići, onda se možeš opustiti. I počet od pitanja zašto, zašto, ajmo vratiti ovo, najvažniji je zašto, već zato što je to uzbudljivo, zato što je to zanimljivo, zato što me to, ono, pali me, upali mi se iskrica u očima kad o tome pričam. I nemaš zašto tražiti svoju strast, samo je istražiš, ona je već u tebi. Nije ona negdje vani, pa sad ti ko Christopher Columbo moraš sjest na brod i putovat u nepoznato da bi je otkrio. Ona je tu, nigdje nije otišla. Istraži je, pronađi je, već je tu, ne moraš nigdje ići. I kad nađeš zašto, automatski se riješio sve ostalo. I što, i kada, i gdje, i kome, i kako, to će se sve posložiti samo. Tvoje je samo da svoju spiritualnu svrhu, odnosno svoj osobni odgovor na pitanje zašto, umaterializiraš kroz kako. Znači, ima smisla ulagati u vještine, ima smisla ulagati u svoje obrazovanje, u svoj napredak da postaneš bolji, ali ovo sve ostalo, kojim tempom, s kojim ljudima, na koji način, to će se sve dogoditi samo. I onda se dogodi nešto čudesno. A to je da se pitanje što ja želim od života, koje se mnogi od nas pitaju, odjedan put promijeni u šta život želi od mene. Ako ti samo sjediš i čekaš da ti sinhroniciteti kažu gdje da ideš, naravno ti u međuvremenu radiš svoju strast. Znači, ne mislim da sjediš, ne radiš ništa. Samo radiš ono što ti je u tom trenutku najuzbudljivije. I prilike se otvaraju same. I nekim tim prilikama ćeš reći ne hvala, nekim tim prilikama ćeš reći ovo mi je zanimljivo, ovo mi je uzbudljivo, ali ravnaš se po srcu, ne ravnaš se po umu. Um će te prevariti. Jer um samo odražava tvoje aktualno stanje, tvoju aktualnu vibraciju i samo ga zanemariš. Sad ti kažeš, čekaj, malo vrati mi jednu sliku. Znači, ja moram zanemariti um, čekajmo ugasiti ovo, moram zanemariti um koji se nalazi, i na prvom i na drugom nivou. Znači, i ovaj kako je također
Mislim, u njega je uključen um, kako bi rekao, kako ću ja drugačije ispuniti formular koji mi treba da otvorim račun u banci ili tako nešto. Mislim, treba mi mozak. A istovremeno se pojavljuje na drugom nivou, ovom mentalnom, kojeg Kofol treba zanemariti. Mislim, samo čas, je li um treba slušati ili um ne treba slušati? Drago mi je što ste to pitali. Jer sad ćemo obraditi jednu temu koja mislim da nismo nikad obradili. Posudit ćemo jedno poglavlje iz džnana joge, odnosno iz joge mudrosti, koja kaže zapravo da se na ovoj piramidi doista naš um nalazi i na prvom i na drugom nivou, i na materijalnom i na mentalnom, ali to nije isti um. Ukratko, da skratim. Hoćemo sad jako pojednostavniti, jako ćemo skratiti, ali nadam se da ćemo prenijeti osnovnu poruku koja nam je korisna za ovaj trenutak. Evo šta kaže džnana joga o našem umu. Kaže da naš um ima tri dijela. Manas, budi i ahamkaru. Ok. Manas je ovaj čavrljajući um. To je ovaj koji ti stalno nešto priča, stalno se nešto brine, stalno ti nešto prigovara. Nisi dovoljno dobar, nešto, ovo nisi napravio, ono nisi napravio. Ode kasniš, ajme majko, a život ti bježi i stalno nešto. I to je onaj um koji mi zapravo pokušavamo smiriti meditacijom. Najbolje što možemo. To je čavrljajući um, to je manas. Drugi um, odnosno drugi dio uma je budi. Budi je intelekt. Budi je diskriminirajući um. Budi je pametni um. Budi ti ne priča gluposti, on čeka da ga ti uključiš. Ilustrirat ćemo uskoro. I treći dio je ahamkara. Ahamkara je manje važno za ovu sad našu raspravu. Ahamkara je doslovno tvorac ja. Ja tvorac. Ja kreator. Ahamkara stoji sa strane i šta god da mudi ili budi ili manas kaže, on kaže ja sam to smislio. To je moja ideja. Sačete, ja se brinem. Ja sam nešto zaboravio. Ja sam kriv šta je nešto nije ispalo kako dobro. Uglavnom, lijepi etiketu ja na sve šta manas kaže, budi, se uglavnom drži sa strane. Možete budi i manas, njihov međuodnos, shvatiti otprilike kao roditelj koji vodi svog hiperaktivnog petogodišnjaka kroz grad. I sad, budi je naravno roditelj, manas je dijete. I dijete stalno nešto. Tata, tata, vidi sladole, tata, tata, vidi konj, tata, vidi more, da ćemo se okupat, ha, nećemo se okupat, da ćemo kuća, nećemo kuća, ajme vidi od... Roditelj je tu da stoji sa strane i onda to usmjerava. To nije baš pametno, nećemo sad jesti sladole, sad će ručak i već to, kako to ide. Ili u jednom malo plastičnijem primjeru, zamislite da ste kupili u IKEA novi ormar. I sad ga donesete kući, u kutiji, jel te, u dijelovima, kako to već IKEA prakticira, i otvorite kutiju i izvadite te dijelove. Manas će odmah reći, koliko dijelova, ja to ne znam, a šta ako nešto pogriješim, a šta ako taj ormar padne, a šta ako ne bude dovoljno čvrsta, šta ako mi fali neki dio, a budi će uzeti upute i reći, tri vika tipa A, 1, 2, 3, dobro. Tri vratnice. 1, 2, 3, dobro. To je razlika između manasa i budija. Manas stalno nešto prigovara, stalno nešto priča i uglavnom to nema nikakve veze s mozgom. Budi intelekt koji će stati sa strane i kojeg ćete vi uključiti kada vam treba. Ukratko da se mi vratimo na našu piramidu. Manas spada u mentalni dio, a budi spada u materijalni. Odnosno, sugerirao bih da budi prebacite u ovaj materijalni. Ili drugim riječima, jednom kad premostite manas i prestanete ga slušati, ono što vam spirit kaže, na šta bi bilo uzbudljivo? Bilo bi uzbudljivo napraviti predavanje. Onda to treba provesti u djelo. I onda je tu budi itekako koristan. Onda će tu budi, treba napraviti, šta mi treba? Treba mi dvorana, dobro.
Treba mi neki oblik marketinga. Nisam baš siguran koji je najpametniji, ajde malo ću pitati ljude koji se time bave. Pa će onda oni sugerirati, ne znam, Facebook grupu, pa ćete vi otvoriti Facebook grupu. To je sve stvar budija. Manaš će stati sa strane i kontinuirano će prigovarati. A šta ako ljudi ne dođu na Facebook, a ne bi bilo možda bolje da idemo na Twitter, bla, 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 ti to ne znaš, pa kako ćeš ti to, pa nisi to nikad radio, šta ako pogriješi. E, mana se zanemariš, budi, slušaš, ali budi vam se neće sam aktivirati, gnjaviti. Vi budi morate pitati, ok, ja bi napravio predavanje, šta mi treba? I onda smete papir i lovku i onda se budi uključi i kaže, treba ti to. I onda, ok, treba nam dvorana, kako ćemo to riješiti? Zanimljivo pitanje, ajmo naći neki popis dvorana u mom gradu, kako ću doći do popisa dvorana? To je sve stvar budija. Manaš će sa strane, ti to nećeš znati, ljudi ti neće doći, pa niko, šta ako ti to bude skupo? I ako slušate Manas, nafrkali ste. Ideja je zapravo da kanaliziraš samog sebe, da stvoriš kanal kroz svoj um i da slušaš svoj spiritualni dio, slušaš svoju strast, slušaš svoja veselja, slušaš svoje radoznalosti i onda po njima postupaš na pametan način koristeći intelekt, koristeći budi, a ne koristeći manas. Jer um će vas prevariti. Sjećate li se ovog dijagrama? Ja, mislim, obradili smo ga više puta, uključivo i na predavanju, dosta detaljno, na predavanju redefiniranje realnosti. Ja ću vas samo podsjetiti na završnu poantu. Šta god da percipiramo iz vanjskog svijeta, percipiramo naravno kroz osjetila. Te informacije iz osjetila idu u sustav definicija i uvjerenja. O tome danas pričamo o definicijama i uvjerenjima. Definicije su u redefiniranju realnosti, danas pričamo uglavnom o uvjerenjima. I taj ego, ta crna kutija definicija i uvjerenja, možete zvati ego, kreira vibraciju. Sve ostalo je posljedica te vibracije. Vaše emocije, vaše misli, vaša sjećanja, vaše akcije, akcije uvijek proizlaze iz misli, jel tako? Prema to, a misli su konzistentne sa emocijama. Odnosno, vaša percepcija, interpretacija svijeta je uvijek 100% konzistentna sa vašom vibracijom koja proizlazi iz definicije uvjerenja. Šta je bilo sa ona tri psića koja trče prema nama dok smo mi na potoku? Ovisno o tome šta vjerujemo, kreira se vibracija koja se manifestira prvo kao emocija. Jel se bojim ili je to super zabavno? Onda se pojave misli koje su na iste, koje su konzistentne sa emocijom. Neće se pojaviti strah, a onda ono, o divno, mogu bih ovdje ostati sjediti i sačekati da mi dođu. Ako se pojavi strah, pobjeći ćete. Pojavit će se misao, bježi. I pogledat ćeš koje je najbliže stablo i pojavit će se akcija i onda ćeš ti skočiti na stablo. Sve je to samo posljedica. Misli su refleksija tvoje trenutne vibracije. Šta u prijevodu znači? Da ti nisi mislilac svojih misli. Ti nisi mislilac svojih misli. Kako je to Tesla lijepo rekao? Kaže, moj um je samo prijemnik. U svemiru postoji jezgra iz koje crpimo znanje, snagu i inspiraciju. Pazite, i znanje. Znanje nije samo naučeno. Znanje se nalazi na višim razinama svijesti do koje ćete doći kroz radoznalost, kroz strast, kroz veselje. Jednako tako inspiraciju. Jednako tako snagu. Kad radite nešto, ono naporno radite na nečem što vam se ne da, to se zove stres. Kad naporno radite na nečem što vam je gušt, to se zove strast. I evo dalje kaže Tesla da čak ni on nije prodao tajne te jezgre, pa se mi nećemo ni truditi, ali znam da postoji. Um je samo prijemnik. Da biste dosigli pravu kreativnost, inspiraciju, znanje i snagu, treba samo podignuti svoju vibraciju, odnosno svoju razinu svijesti. Kako? Tako što ćete slijediti svoje srce. Živjeti kroz srce. Manas će samo pričat
ono što reflektira vaš sustav definicije uvjerenja. I onda ljudi tome povjeruju. I onda ljudi povjeruju svom manasu, ne upale svoj budi, nikad se ne zapitaju, ma čekaj, je li to stvarno 100% točno? Ono, meni je sad pala na pamet ideja i pojavio se manas, ti to nećeš uspjeti, ti nisi dovoljno dobar. Je li to stvarno 100% sigurno? Je li to doista, je li to točno? Je li to ti nećeš uspjeti, ti ne, to ne zaslužuješ, ti nisi dovoljno dobar i tvoji roditelji, mi, recimo, ovo sam puno puta čuo, naša obitelj jednostavno ne zna prodavati. Ko ti je to rekao? Mama. A mislim, da, ono, mama, znaš, ja bi počeo slikati i prodavati svoje slike. Ajme, sine moj, mi ti baš ne znamo prodavati. Gdje to piše? Je li to stvarno točno? Ne slušaj manas. Upali budi. Pita budi. Ok, je li to stvarno točno? Mislim, temeljem čega se to dogodilo? To je samo uvjerenje i to još nije ni tvoje uvjerenje. Nego si ga pokupio od nekog drugog. I ne vjerujte manasu. Budi možete vjerovati i koristite ga kad god treba, ali ovom čavrljajućem umu ne, i zbog toga jako, jako pomaže meditirati, zato što onda vidite iz prve ruke kakve gluposti priča manas i koliko to sve skupa zapravo nema smisla. I to da naš, da mi zapravo ne znamo šta znači misliti, nego vjerujemo manasu koji ko petogodišnjak vrišti okolo, je stara stvar. Evo što je rekao William James, on je jedan od, on je otac američke psihologije. On kaže, mnogi ljudi misle da misle, dok zapravo samo rearanžiraju vlastite predrasude. Ok, on koristi riječ predrasude za ovo što mi kažemo uvjerenje, ali to je to. Znači, ti si nešto percipio, neko te pitao, e, zašto ti ne bi, to što je već tebi uzbudljivo, došao meni napraviti. I onda se probudi manas koji kaže predrasude, odnosno uvjerenja, a ti to ne možeš, a on ti to neće platiti. A e ti kažeš, onda se pojavi uvjerenje, ljudima ne treba vjerovati, pa i onda samo se od toga ne dogodi ništa. Nemoj vjerovati manasu, vjeruj Budiju, jer Ahamkara će to preuzeti kao svoje. I to će ti prodati kao tvoju vlastitu ideju, reći ono, vidiš, ja mislim, ti ćeš misliti da ti misliš. Ja mislim da ljudima ne treba vjerovati, da to neće ispast dobro, da ja to ne mogu, da će to ispati na ovaj ili ovaj način. Tako da, ne vjerujte svemu što mislite. Ja znam da je ovo čudno, ali napisat ćemo velikim slovima. Ne vjeruj svemu što misliš. Ili, ajmo to ovako, da li stvarno ti biraš svoje misli? Evo, ajmo napraviti mali eksperiment. Samo se smirite, i na 5 sekundi nemojte misliti ništa. I pojavila se misao. Ako uspjeli doći do 5. Ako ste uspjeli doći do 5 bez jedne misli, onda probajte do 15. I pojavit će se misao. Da li ste tu misao vi izabrali? Da li ste od svih mogućih misli, razmotrili ste sve moguće misli koje možete misliti u tom trenutku, onda ste zaključili da je baš tako ste sad pali, kao ste odabrali, da je bitna. Ne, ona se pojavila sama. Ona se pojavila sama i nema nikakve veze ni s čim. Nego ono, ti smiriš misli o 5 sekundi, koliko je sati? Možda bi mogo nešto pojesti ili tako nešto. Zapravo, sve ok. Mislim, nisi nešto posebno gladan. Samo eto, pojavila se misao. I ovo je izuzetno bitan uvid. Ovdje smo ga malo iskasapili, malo smo protrčali kroz njega. U nekim drugim predavanjima idemo u puno više detalja, ali zapravo detalji nisu bitni. Bitno je da ne treba vjerovati vlastitim mislima i da ništa nije važnije za spiritualni rast ili za spiritualni život ili za sreću i veselje ili za manifestiranje obilja, pa čak i financijskoj. Ništa nije važnije za spiritualni rast od spoznaje da nisi ti glas svojih misli. Ti si samo njihov svjedok, ti ih vidiš. Ti ih možeš promotriti, ti ih čuješ, ali nisi ti njihov autor. Nisi ti mislilac svojih misli. I u konačnici, naravno, i realnost reflektira sustav definicije uvjerenja, da se vratimo na naš dijagram o
sposobnosti, znači osjetila idu definiciju uvjerenja, ona kreira percepciju i interpretaciju koja se sastoji od emocija, misli, sjećanja, akcija i tvoje akcije kreiraju realnost. To je jedini način na koji se realnost mijenja kroz akciju. Ako želiš da ta realnost odražava više od onoga što bi ti preferirao, onda moraš i poduzeti akciju koja reflektira ono što ti preferiraš. A to je najlakše tako što poravnaš svoj sustav definicije uvjerenja sa svojim pravim bićem. A kako ćeš znati da si ga poravnao sa svojim pravim bićem? Tako što ćeš osjećati veselje. Kroz emocije. Emocije su najjednostavniji način da detektirate svoju vibraciju. Više od ovoga imate i u živjeti od strasti i u redefiniranju realnosti, ali osnovna poanta, samo smo je htjeli prenijeti tu, da zapravo ne treba vjerovati manasu. Ne treba vjerovati tim svojim čevrljajućim mislima, jer oni će vas zamuljati. Proizvešće efekt kao da vi vjerujete da je nešto nemoguće i onda samim time ne možete, nećete ništa po tom pitanju ni napraviti i vaša se realnost neće promijeniti. Okay? Manas ne možeš pobijediti, ali ga možeš prerasti. Ne možeš ga ni isključiti zato što je spojeno osjetila. Ima jedna divna ilustracija iz Bhagavad Gita koja zapravo pokušava prenijeti istu poruku, pa ja ću vam je sad staviti na ekran. Ovo ste vjerojatno vidjeli, za Bhagavad Gitu znate, to je sveta knjiga iz indijske tradicije, jogijske, odnosno dio Mahabharate, ali sada ne idem u detalje. I ona vam pokušava objasniti vezu između osjetila, manasa, budija i našeg fizičkog postojanja. Dakle, ova ilustracija zapravo simbolizira naš život. Kola na kojima sjedi, kolica koja vuku konj, to je naše tijelo. I ono ima kotače, i ima sve te podnice, osovine i sve što treba da bi naš život, mi se mogli kretati kroz naš život. Konji su zapravo simbol za naša osjetila. Znači, konji su naša osjetila i oni su sa kočijašem spojeni sa uzdama, to je manas. Znači, manasom su konji spojeni sa, odnosno, konji kao osjetila spojeni sa kočijašem koji je budi, koji je intelekt. A zapravo naše pravo biće je ovaj lik izad, Arjuna, to je naš spirit, to je naše pravo ja. Da bi taj spirit mogao ispunjavati svoju darmu, u ovom slučaju darma je ratnik, spiritualni put ovog čovjeka je da bude ratnik i da se bori za pravednu stvar, on koristi budi, što je kočijaš, da bi preko uzdi, koje su manas, kontrolirao svoja osjetila. Ako nema veze između intelekta, znači ako manas divlja, ako te uzde budi čvrsto ne drži, onda konji divljaju na sve strane. I onda nemate pojma gdje će vas to sve skupo odvesti. Plus vjerojatno jedan će konj htjeti ići lijevo, drugi će konj htjeti ići desno i to će sve otići dosta lošem smjeru. Ali kad shvatite da kočijaš koji je vaš intelekt ima zadatak da preko manasa kontrolira svoje osjetila, onda život počne imati smisla. Ili kako oni to, u jednoj sam knjizi pročitao zanimljivu analogiju, kaže, recimo da si alkoholičar. I ti kažeš, ja imam problema sa alkoholom. Nemaš ti problema sa alkoholom, jer ono što je zapravo pravi ti je ovaj čovjek izad kočijaša. Nemaš ti veze s time. Ti imaš problema sa svojim osjetilima. Ti imaš problema sa konjima. Konji trče prema alkoholu jer ga iz nekog razloga percipiraju kao povoljan i poželjan i onda koriste manas da provuku ideju kako je to za tebe jako, jako dobro i ako nema kočijaša, ako nema intelekta koji će na to promptno reagirati, to imat ćeš problema sa alkoholom. Tako da manas ne možeš isključiti u cijelosti, to bi bilo jako dobro. Ono, mnogo ljudi meditira i onda kaže, mislim, meditiram kako bi mogao kontrolirati svoje misli.
Kako ti to radi, prijatelju? Možda nakon jako, jako puno meditacije, možda dođeš do točke da ti se misli rijeđe pojavljuju. Ali nije poanta u tome da se one ne pojavljuju. Poanta je u tome da ih ti prepoznaš i onda ako ti se učini da je to šta je došlo iz manasa bitno, zna se desiti slučajno, onda da to pošalješ svom budiju i vidiš je li to stvarno točno. Je li to stvarno tako? Ako je to stvarno tako, onda ću ja postupiti po tome. Znate šta, najčešće nije. Manas ne možeš kontrolirati, košta ni pomorac ne može kontrolirati more, ali budi zna s time navigirati. I inače će ti manas samo raditi izgovore. Ti ćeš reći ono, ok, moja strast je sad snimiti 10-minutni video, mocvirat nešto na gitari, napraviti kolač, sašit neku haljinu ili nešto, a manas će ti reći, ali onda niko to neće, pa to će to htjeti, pa šta ćeš ti onda s time, pa ko će ti to kupiti, tako da. To su samo refleksije našeg neznanja, nesigurnosti, neizvjesnosti, sumnje, nade, zapravo ti nada ne treba. Kad znaš da će se sve što se treba manifestirati, onda nemaš potrebe za nadom. Manas će ti samo raditi neke izgovore koji su zapravo racionalizacija tvojih vlastitih strahova. Ja mu ne treba vjerovati. Gdje manas živi? Manas živi na srednjem sloju, na mentalnom sloju. I zato ga samo treba zaobići. Samo ga preskočiš. Kad odgovoriš na pitanje zašto, ok, ja želim svirati gitaru, zašto? Kako zašto? To je najbolji mogući odgovor. Zato što je to uzbudljivo, zato što je to zanimljivo, zato što me to veseli. Zato što onda ću to svoju vještinu podijeliti s drugima, pa ću i druge razveseliti, pa će njima život biti malo bolji. Podijelit ću svoju strah, pa ću, kad imaš taj zašto, koji onako gori u tebi, samo ga počneš raditi i ne slušaš prigovore uma, odnosno racionalizaciju tvojih vlastitih strahova, to ti samo ne treba. I onda se brineš. Šta je briga? Znate vi koji ste pogledali redefiniranje realnosti, briga je zlouporaba mašte. To je sve. Mašta ima svoju svrhu, o tome pričamo u redefiniranju realnosti, ali više manje, mašta vam omogućava da vidite kako biste se osjećali u nekom imaginarnom scenariju koji se nikad nije dogodio. Evo da vratimo malo. Na neki način, mašta, to je ova strelica tu s desne strane, je drugi ulaz u ego. Potpuno je ista reakcija ovog sustava ako nešto doista doživite, percipirate kroz osjetilo ili ako to zamislite. I onda to možete iskoristiti. Kako bi bilo da ja napravim to i to, i onda vidite kakav će biti odziv ega, odnosno sustava definicije uvjerenje, i ako je to nešto što biste vi načelno htjeli, a ego na to reagira strahom, nesigurnošću, sumnjom, onda znate da imate malo posla u sustavu definicije uvjerenja. Ukratko, treba će nešto raditi, treba će slijediti svoju strast, poduzeti neke akcije. Ali koji je navigacijski sustav? Manas ili vaš spirit, odnosno vaše pravo ja, odnosno vaše više ja, odnosno vaša duša? Manas je, znate šta, to je mračan labirint obavijen gustom maglom sa bezbroj malih putokazića sa strane. I ako ćete ići razmišljati, koristiti manas, da isplanirate suprotno točki 3 formule, šta bi se točno trebalo dogoditi, kojim tempom, koji su vam ciljevi, koji su, izgubit ćete se. Samo ćete se izgubiti. Umjesto toga, gledaš u svjetlo svog spirita, značite, vaš spirit, vaš spiritualni nivo je ko svjetlo, ko sunce, evo, ko sunce koje stoji na jednom mjestu, i samo idete prema njemu. Zaboravite na ovo, na navigaciju kroz mračan labirint, šta je pametnije, di je bolje možda da napravi mapu. Ne treba ti mapa. Vidiš, tamo je sunce i ideš najbolje što možeš u tom smjeru. I ne slušaš prigovore uma, jer um će, pogotovo u početku, dok se stvar malo ne zakotura, imati 1000 primjedbi. To nije sigurno, to nije
razumno, to se tako ne može, ti nisi dovoljno dobar, nisi dovoljno vrijedan, šta će reći prijatelji, šta će reći roditelji, šta će reći društvo, a šta ako se dogodi ovo, a šta ako se dogodi ono. Dajte malo samopouzdanja. A samopouzdanje ne znači imati sve odgovore unapred. Samopouzdanje znači da znaš da šta god da ti život baci na put, je tu sa svrhom, smislom i razlogom i da ćeš se s time znati izboriti. Ili ćeš iz toga nešto naučiti, ako je to negativan sinkronicitet, ili će te usmjeriti u nekom drugom smjeru, ili će te potaknuti da nastaviš u smjeru kojem već ideš. Znači, ravnaš se po svjetlu spirita, a za detalje koristiš inteligenciju, koristiš budi. Ne koristiš manas. Ja to ne znam, ja to ne mogu, bit će 100 problema, moj prijatelj je to već pokušao pa mu nije uspjelo. Ko zna šta je on pokušao? Ko zna šta je on smislio? Ko zna šta se njemu zapravo događalo? Tako da, evo, to vam je zapravo i cilj i ideja koja stoji iza svega toga. A to je da spojiš svoj spirit sa ovim materijalnim dijelom, koristiš budi i zaobiđeš manas. I tu će vam meditacija značajno pomoći. Meditacija će vam malo oslabiti ovu tamnu, gustu, maglu kojom je obavijen manas. Lakše ćete, i dalje ćete gluposti dolaziti, ali ćete ih prepoznati. I onda ćete reći, ono, ok, dobro, samo ajmo sad upaliti budi, vidjeti je li to doista tako. I onda, ako je, postupiš po toj sugestiji od svog manasa, najčešće nije, i onda se samo vratiš fokus na svoje spiritualno svjetlo, šta je od svih stvari nad koje ja sad mogu poduzeti akciju, ona ko mi pričinjava najveće veselje, ili potiče radoznalost, ili znati želju. To. Šta bi me najviše veselio, šta me najviše uzbuđuje? Ne mora biti 100%. Dovoljno je da je najviše od svih ponuđenih stvari nad kojima taj čas možeš poduzeti akciju. Može biti i 8%, ako su svi drugi 5%, onda je 8 najviše. No? I onda dopustiš da se to dogodi, odnosno poduzmeš akciju, napraviš najbolje što možeš dokle god nad time što ti je uzbudljivo možeš poduzeti neku akciju, bez ikakvih očekivanja. Jer u svakom trenutku može doći sinhronicitet koji će te odvesti u drugom smjeru i to je odlično. To nije propast, to je fantastično. Ono sve prije služilo da te dovede do ove točke da promijeniš smjer. Tako da vozite cestom i onda dođete na križanje i sad vi želite ići u Zagreb i tamo piše stranica Zagreb. A vi ste do sad vozili ravno, a sad treba ići desno. I sad kažete, a ne, ja ne želim desno, ja želim nastaviti ravno. Mislim, zašto? Ali ne moraš znati točno gdje se Zagreb nalazi. Samo pratiš putokaze. I kad kreneš na put, ne brineš se oko toga će li putokaza biti ili neće, bit će. Ako slučajno se izgubiš, onda ćeš nekog pitat. Ali znaš da ćeš biti navođen putokazima. Prilike. Plus imaš GPS koji ti se zove tvoje više ja. Ali prvo ide zašto. Počnite od zašto. Šta vas veseli, šta vas uzbuđuje, šta potiče sokove. Od čega vam se zaiskri u očima. A ovo sve drugo, što, kada, kako, s čime, kime, to će se ukazati samo. Uključivo i blokade koje vam stoje na tom putu. I istraži iznutra. Nemoj tražiti ništa van. Svi putokazi su već u tebi. I samo se pusti. Ako slušaš manas samo zato što to svi rade, onda ćeš i dobiti ono što svi imaju. Manas, odnosno ego, želi sigurnost, on misli da su to pare, ali to je samo društveni program. I pogledajte to, ako čisto sad upalite budi. Kažete na sljedeći način. Znači, vi kažete, ja sad radim nešto što me baš ne ispunjava. I kreacija vas svejedno u tome podržava. Dakle, živi ste. Imate hranu, vodu, zrak, sve je okej. Okay. Krov nad glavom, struju, internet. Zašto vas kreacija ne bi podržala ako radite nešto što volite? Mislim, u tome ćete biti bolji. Kako ja rekao, pustite stanje na tržištu. To što ste vi sad imate ideju koja vas pokreće, a koja vam ne izgleda profitabilno, to je rasprava za neki drugi dan. Ono, ti kreneš to raditi najbolje što možeš koliko god možeš. Ne znači da ćeš dati otkaz na svom poslu i odsjeći si sve izvore prihoda, već najviše što možeš.
koliko možeš, taj čas. I putokazi će se pojavljivati po putu koji će vas dovesti do točke da, to, da se od toga može samostalno živjeti. I ta tranzicija ne mora biti brza. Možete je izvesti proizvoljno sporo. Spirit ne zanima novac, ali ga itekako zanima da imate na raspolaganju sve resurse koji vam trebaju da biste mogli slijediti svoju strast, odnosno da biste ispunili svoju spiritualnu svrhu, odnosno da biste bili na korist sebi i drugima. Čim slijedite strast, automatski ste na korist drugima i nije bitno zapravo koliko si zaradio. Bitno je koliko si pomogao, naučio, doprinio. Imat obilje nema nikakve veze s tobom, nego s drugima. Kad tako okreneš stvar i kažeš, ok, ja želim imati sasvim dovoljno resursa da mogu na najbolji, najefikasniji, najuzbudljiviji mogući način dijeliti svoje talente s drugima, dobit ćete sve putokaze i sve odgovore koji će vas navoditi u tom smjeru. Uključivo i 6 čudesnih stvari posljedica slijeđenja svojih sinhroniciteta, ali o tome ćemo ipak nakon pauze.